I onda kad smo savladili ovu početnu prepreku i priznali smo sami sebi da želimo obilje u životu, koje će sinhronicitetno dolaziti onoliko koliko treba, kada to treba, moram to još jednom naglasiti, da ne pričamo o tome da vam sjednu milijuni iznenada i na neki čudesan način na vaš račun, jer vam zapravo ne trebaju, doći će kad vam budu trebali. A do tada koristite svu maštu i napravite sa manje više. I onda ćete jedan dan kad budete imali više moći napraviti izuzetno puno više, jer ćete biti vješti u tome da sa malo napravite puno. Dakle, kad smo savladali tu početnu prepreku, prelazimo na drugi korak, a drugi korak je da treba početi slijediti svoju strast. Međutim, vi ne znate koja je vaša strast. Evo koja su uvjerenja povezana s time. Prvo i najvažnije, moram točno znati koja je moja strast. Ili moram točno znati koja je moja svrha, koji je moj smisao, koja je moja dharma. Ili ne znam što želim, samo znam da ovo nije to. Okay. Ne moraš znat točno koja je tvoja strast. Sve što moraš znat je od svih stvari nad kojima sad možeš poduzeti akciju. Koja ti je najuzbudljivija? Koja ti je najzanimljivija? I počni raditi nju. Dalje ćeš dobivat mogućnosti i prilike i sinhronicitete i situacije i informacije i sve ostalo što vam treba da biste nastavili slijediti svoju strast. Ali pazite, kad ja kažem slijedi onog tamo čovjeka, vi ne morate znati gdje on ide. On ide ravno, ti ideš ravno. On skrene desno, ti skreneš desno. On skrene lijevo, ti skreneš lijevo. Ista je stvar sa slijeđenjem svoje strasti. Ne moraš znati unaprijed koja je tvoja svrha, smisao i strast, dapače, bolje je da ne znaš. Priznaj unaprijed sam sebi da ne znaš koja je tvoja svrha, smisao i strast. I to će ti dati malo poniznosti. I poniznost vam je izuzetno bitna u procesu slijeđenja svoje svrhe, smisla, strasti itd. Dalje, moram imati jasan plan, moram se dobro pripremiti. To što ja radim mora biti savršeno. Perfekcionizam je samo zakamuflirani sram. Vi se zapravo bojite šta će drugi ljudi reći ili kako će to ispast. Nemaš zašto, uvijek će ispast najbolje moguće. Ne nužno kako si zamislio i ne nužno kako si htio. Ispast će onako kako treba ispast da bi ti napredovao, osvijestio više od samoga sebe, osvijestio neke druge talente, osvijestio druge načine na koje se ista stvar može raditi. Samo počni. Sve ostalo je odgađanje. A odgađanje vam ne služi ni na kakav pozitivan način. Samo počni. Kako je to Salvador Dali lijepo rekao. Ne brini se o savršenstvu. Onako ga nikad nećeš dostići. Zašto bi se brinuo o njemu? Je, ali moram se pripremiti. Mislim, neka količina pripreme je naravno bitna, ali onoliko koliko ti treba da započneš. Ne da bi riješio 75. korak. Možda 75. korak neće biti taj koji si ti sad zamislio i pripremio u svojoj glavi. Možda će stvari ispati skroz drugačije. Trebaš pripremiti onoliko koliko ti treba da napraviš prvi korak. I onda napraviš taj prvi korak. I onda vidiš taj drugi. Također, ovo je jako bitno. Mogao bih pogriješiti. Ili svaka greška je potpuna katastrofa. Moram paziti da ne napravim grešku. Ako napravim grešku, bit ću gladan. Nećeš. Jer ovo je iterativan proces. On ide iz koraka u korak. I kad vidite da se stvari ne razvijaju u smjeru koje bi vam omogućile da slijedite svoju strast, one će prestati biti najuzbudljiviji mogući način. Sve što treba napraviti je od svih stvari koje sad, na kojima možeš poduzeti akciju sada, ovaj trenutak, napravi onu koja je najuzbudljivija, ne možeš pogriješiti. Ili će ispast dobro, što je super, ili neće baš ispast najbolje, i onda se zapitaš na koji način je ovo za mene dobro, šta me ova situacija došla naučiti, šta moram razmotriti, to je možda strelica u neočekivanom smjeru, možda samo treba raditi istu stvar na drugi način ili prebaciti se na drugi način, ili potražiti pomoć, ili zatražiti nekakve dodatne resurse. To će sve sinhroniciteti riješiti. Nećeš biti gladan i greška nije katastrofa, greška je dio učenja, greška je dio puta. Sad znaš šta nije tvoj put. I puno lakše ćeš pronaći ono što je. Uopće nemoguće je pogriješiti.
Svaćate, greške ne postoje ako ih shvatite kao proces učenja i kao dio vašeg puta. Pazite ovo. Strah glavu čuva, opreza nikad dosta. To ti ego kaže. I još će ti pokušati prodati ideju da si do sada bio oprezan i bio si malo u strahu, a strah glavu čuva. I još će ti ego reći, di bi ti bio sad da ti nije bilo mene? Da nisi do sad bio oprezan, ti bi već bio gladan, promrzao ispod mosta, pokisao i tako dalje. To samo nije točno. Ima i srodno, ko žuri vrat lomi. Izgubit ću kontrolu nad životom. Da, hoćeš donekle. I to je super. To je kao kad gledate film. Znači, gledate film i recimo da je jako je dobar. I uzbudljivo je, i neizvjesno je. Je li stvarno želite znati što ide dalje? Taj film, nadalno gledate sad neki film i negdje ste na pola i onda netko vaših prijatelja uđe u sobu i kaže, a gledao sam taj film, znam, ovaj je ubojica. Ne, nemoj mi kvarit. Ako život počnete gledati kao interaktivnu simulaciju, kao film svog života, onda će vam i to će vam biti dio uzbuđenja. Ne? I uvijek sami regulirate tempo. Povremeno će se pojaviti ponude ili situacije koje će vam otvoriti vrata da napravite veliki korak. Ako ih odlučite prihvatiti, super. Ako ih ne odlučite prihvatiti, opet ok. I to je ok. Napravi malo od toga. Napravi nježnije. Idi svojim tempom. Mislim, vi ste svi vječna i neuništiva bića. Mislim, di vam se žuri? Samo polako. Pazite ovo. Šteta što je to tako teško provesti u djelo. Ili je ovdje jedan zagrebački lokalizam koji sam puno čuo. Joj, to ste tako lepo rekli. Da ja pričam slijedi svoju strast i to i onda nakreću je, to ste tako lepo rekli, a odmah znam da toga nema ništa. Tako da nije teško sprovesti u djelo. Treba samo poduzeti akciju nad prvom stvari koja ti je trenutno ovaj čas najuzbudljivija nad kojom možeš poduzeti akciju. Imate i uvjerenje, mali ljudi nemaju pravo na izbor ili siromašan čovjek ne bira. To isto nije točno. Samo nije točno, pitajte svoj intelekt. Da li siromašan čovjek nema pravo na izbor? Imate pregršt izbora za početak, imate izbor, hoćete li sad početi slijediti svoju strast ili nećete. To je izbor. I ako odlučite da nećete, ako odlučite da nećete, uživajte u tome. Uživajte u svom slatkom čemeru. Kažete, ok, ja želim da moj život bude uzbudljiv i da bude neizvjestan i da se stalno borim sa resursima i sa obiljem i sa novcem i sa svime ostalim i ja želim svoj život provesti u neimaštini i to je ok. To je ok. Patit ćeš dok ne shvatiš da to nije potrebno i onda ćeš napraviti nešto drugo i to drugo što napraviš će biti na opće dobro. Ovo je mrvicu sebično. Ali ako vi uživate u tome, i to će na kraju izaći na dobro. Jer ćete dobiti inspiraciju kako da još više uživate u svojoj neimaštini. Ok. Sve u redu. Dalje, uvjerenje. Uspjeh treba zaslužiti ili bogatstvo treba zaslužiti. Ok, a šta je uspjeh? Uspjeh treba zaslužiti. Dobro, a šta je uspjeh? Uspjeh je voljeti sam sebe, voljeti ono što radiš i voljeti kako to radiš. Ako si to ostvario, imaš uspjeh. Ako ga mjeriš kroz nekakav brojke, onda toga nikad dosta. Uvijek može biti veći broj. Na koji god broj da napišete sa 376.000 znamenaka, ja ću dopisati nulu na kraj i taj će broj biti 10 puta veći. 10 puta veći od broja kojeg ste vi napisali. Brojke, nema im kraja. I ako kažete, uspješan sam, ću biti tek kad imam toliko i toliko, smjestili ste sami sebi zamku. Ali ako kažete, ako ja volim to što radim i kako to radim, automatski volim sam sebe i pomažem drugima i doprinosim, to će se dogoditi spontano. Čim slijedite svoju strast, doprinosite boljitku drugih. 100%, inače ne biste se osjećali veselje i uzbuđenje vezano za to. I onda naravno, legendarne.
Život je težak, život je patnja. Samo težak rad, znoj i suze izgrađuju karakter. Mora biti teško, ako nije teško, onda svako to može. Dakle, život nije težak, nužno, ali možeš stvoriti takvo iskustvo. Toliko si moćan da možeš stvoriti bilo kakvo iskustvo, temeljem bilo kakvih okolnosti. Moguće je čak i iz najsretnijih okolnosti stvoriti iskustvo težine i komplikacije i da vam se ne da pomaknuti. To je izbor, jednom kad osvijestiš, da iza toga samo stoje tvoje definicije uvjerenja i vratiš se na motivacijski mehanizam. Ja želim da mi je teško. Zašto? Zato što imam neko uvjerenje ili definiciju koja čini da mi se pričinjava kao da je to korisnije za mene, bolje za mene od alternative. Alternative da mi ide lako. Zašto? Vjerojatno zato što se bojiš neuspjeha. Bojiš se uspjeha. Bojiš se uspjeha jer ćete ljudi ostaviti, jer ćete prijatelji zamrziti, jer ćete muž pustiti za mlađu. Sve smo to već prošli. Je li to stvarno točno? Je li to garantirano? Je li to uvijek tako ide? Pa zapravo ne. Tako da, život je težak, je samo uvjerenje. I ako definirate život kao nešto što je teško, onda ćete stvoriti iskustvo teškog života, neovisno o okolnostima. Možeš imati sve pare na svijetu i govoriti kako ti je teško. I osjećat se kao da ti je teško. Mali ljudi ne mogu ništa promijeniti. To je isto jedno zanimljivo uvjerenje. Ne može se, a nikad se nije ni moglo. Velika riba jede malu, tko jači taj tlači. Znači, mali ljudi ne mogu ništa promijeniti. Što bi rekao Dalaj Lama, ako vjeruješ da mali ljudi ne mogu ništa promijeniti, molim te spavaj jednu noć sa komarcem u sobi. Pa vidi koliko ti taj mala, mala životinjica, taj insektić može zagorčati život. Tako da, to samo ne stoji. Stvari se nikad ne mijenjaju. To je jednostavno tako i uvijek je bilo tako. To je isto zanimljivo uvjerenje. Zapravo stvari se stalno mijenjaju, ali ti ulažeš ogromnu energiju da stvoriš iskustvo da se stvari nikad ne mijenjaju. Toliko si moćan da možeš u suprotnosti sa petim zakonom kreacije koji kaže sve se mijenja osim prva četiri zakona, znači sve se stalno mijenja. Ti možeš stvoriti iskustvo kao da se stvari nikad ne mijenjaju. Pitanje je samo šta iz toga dobivaš. Zašto tvoj motivacijski mehanizam kaže da je to na neki način za tebe korisnije nego ovo drugo? Jer se bojiš uspjeha, jer se bojiš neuspjeha, jer se bojiš da ćete prijatelje sve. Opet, sve smo to prošli. Pazite, ovaj je opasan. Pokušat ću. Nemoj pokušavati. Znate šta znači pokušavati? Radit pokušaje. U skladu sa onim vicem, izlazim van skoro svaki vikend. Skoro sam izašao prošli vikend, skoro sam izašao pretprošli, skoro sam izašao prije. Zapravo ne izlazim nikad. Ali nemojte pokušavati. Samo napravite. Od svih stvari nad koje vam se trenutno nude, vam možete na njima poduzeti akciju, poduzmite akciju nad onom koja vam pričinjava najveće veselje i to je sve. Ili dalje. Već sam to probao. Imam loša iskustva. I ako uspije, upropastit ću, jer ja sve upropastim. Ko je probao? Probalo je tvoje staro ja. Ti si sad drugačiji. Ti si druga osoba. Ta osoba to nikad nije probala. Odnosno, nikad nije napravila. Ako je neka stara verzija to probala i radila je pokušaje, to je onda dupla negacija. Koja ne ispade na pozitiv. Znači, samo napravi. Nemoj probavat. I tvoja prijašnja iskustva su iskustva tvog prijašnjeg ja. To nema nikakve veze sa tobom, odnosno sa onim što ti trenutno sada ovaj čas jesi. I evo još jedno uvjerenje, kaže, moja strast meni zvuči dosadno. Ja se ne želim baviti samo time. Za početak ne shvaćaš je ozbiljno, ili to nije tvoja strast, ili je nisi shvatio ozbiljno. Uđi dublje u temu. Svačam, moja strast je kuhanje i ja sad kuham pet istih stvari i ako mi posao bude da svaki dan, sad to radim onako za nas četiri kod kuće,
Nakon toga to počne raditi za 50 ljudi, ubit ću se. Ali je li to jedino što možeš napraviti? Ajde prouči malo, uđi dublje u temu, uzmi nove recepte, isprobaj nešto, igraj se, istražuj. To je cijela poanta. I onda ti to neće biti dosadno. I evo, idemo na drugu podkategoriju unutar ove kategorije ne znam svoju strast. A to je znam svoju strast, ali šta da radim kad se to ne može? Kao, nitko to ne može. Naprimjer, kod nas nema para. Verzije su, to je ovog uvjerenja, novac ne raste na stablu, kod nas nikad nema dovoljno posla. Kako da zaradimo duhovnih i umjetničkih aktivnosti kad ih radim besplatno? A nemoj ih raditi besplatno. I nemoj biti žrtva. Znači, kod nas nema para. Koliko od nas nema para? Ne pričamo opet o tome da sad imate neke milijarde. Pričamo o tome da imate dovoljno koliko vam treba da efikasno, na najkvalitetniji i najbolji mogući način slijedite svoju strast. I nemojte mijenjati vrijeme za novac. Svaćete, ljudi koji kažu kod nas nema posla, na primjer, to automatski znači ja sam tražio neki posao, kao išao sam od vrata do vrata, kucao sam jer imate šta za mene. I onda su mi oni rekli nema. I čak i ako vam kažu ima, na kraju će to završiti na tome da ćete se dogovoriti da ćete svojih 8 sati mijenjati za 1000 eura, 800 eura, šta god, 2000 eura, to je bilo genijalno, ali opet ni to nije rješenje. Vrijeme je ograničen resurs, imate ga 24 sata dnevno na raspolaganju i manje kad odbijete spavanje i vrijeme za sebe i to. Umjesto toga mijenjajte za novac svoje talente, svoje vještine, svoja iskustva, svoje znanje, svoju mudrost, svoje strasti i onda će stvari rapidno krenuti na bolje jer inspiracija, kreativnost, strast nisu ograničen resurs. Uvijek se ista stvar može napraviti bolje, efikasnije, kreativnije, pametnije itd. To što kod nas nema para, to što niko neće htjet platit, to je samo uvjerenje. Niko neće htjet platit šta? Koliko? Kada? Za što? Kome? Svađate, jako, jako puno parametara se tu ide. Dalje. To još nikome nije uspjelo. Jer to ti se tako ne radi. Jednostavan test koji će vas izvući iz te zamke, to još nikome nije uspjelo i to se tako ne radi. Da li znate jednu osobu koja živi od strasti koja je nalik vašoj, istog zanimanja? Ljudi često recimo kažu, naprimjer, ja bih rado svirao gitaru, ali od toga se ne može živjeti. Postoji obilje gitarista. Prema tome neko može. Ako može neko, i ti ga poznaš, ne moraš biti nas osobno, znaš da postoji, znači da se može. Dijelite istu realnost. Je, ali on živi u Americi. To nema nikakve veze. Možda će u apsolutnim brojkama on na kraju izvući veći broj, više će zaraditi, ali to je nebitno. Bitno je da imate dovoljno za život, za svoje najmilije, za svoju obitelj i za svoju strast. Sva ova uvjerenja, sad koju ću pročitati, su na istu temu. Ne može se od toga živjeti. Zarada ne dolazi od hobija. Sumnjam da bi to radilo. Da je to lako, svak bi to radio. Da se to može, svak bi to radio. Prejednostavno je da bi ti to radilo. Bez muke nema nauke. Predobro je da bi bili istinito. To je sve samo su loše definicije. Definicija je život mora biti težak, posao mora biti gnjavaža. Ne mora. Ali ako ga definiraš, posao je gnjavaža, posao je oblik ropstva u kojem ja mijenjam svoje vrijeme za neku crkavicu koju mogu platiti račune, onda ćeš stvoriti to iskustvo. Toliko si moćan da ćeš stvoriti to iskustvo. Iako zapravo objektivne okolnosti ne idu tome na ruku. Ne može se. Ne može se jer krivo je. Pazite ovo. Uvjerenje, ovo je majka svih uvjerenja. Ne može se živjeti od slijeđenja svoje strasti, niko ne može živjeti od slijeđenja svoje strasti, ne samo ja, nije pitanje da ja nisam dovoljno dobar, nego to se jednostavno ne može.
Krivo je društvo, politika, država, ekonomija, kriza, pandemija, genetika, zdravlje, roditelji, odgoj, religija, sreća, dob, spol, okolina, teško djetinjstvo, traume, seksualna orijentacija. Ja sam prestar, premlad, nije primjereno nekome mojih godina, nije primjereno za majku, nije primjereno za... Ko to kaže? Odakle to dolazi? To je samo izgovor. To je mentalni izgovor koji racionalizira tvoj strah od uspjeha, od neuspjeha, od toga da ćeš ostati sam, od toga da će te novac pokvariti, od toga bla bla bla, što smo sve ovo već do sada prošli. I evo, zatvorit ćemo ovu kategoriju sa zanimljivim uvjerenjem koje kaže: moju strast mi netko treba dopustiti ili dozvoliti. Nemam dozvolu, nemam diplomu, nemam certifikat da mogu slijediti moju strast. Nisam ja akademski slikar, ne mogu početi crtati, ja nisam akademski slikar. Ne mogu početi pisati pjesme, nisam završio književnost. Za neka zanimanja, istina, postoji regulativa i svakako vam ne bih preporučio da se predstavljate kao doktor ako niste završili medicinski fakultet. Svakako vam ne bih preporučio da se predstavljate kao odvjetnik ako nemate pravosudni ispit, ako niste završili pravo i to. Ali samo nemojte to reći. Ja rekao, ako se bavite ajurvedom, to je oblik liječenja, nemojte reći ja sam doktor. Recite, ja sam ajurvedski konzultant. Ja radim seminare iz ajurvede. I odmah na početku možete naglasiti: gledajte, ja vam nisam doktor, ja vam nisam nutricionist. Ovo je samo neko znanje koje sam pokupio iz nekih knjiga, iz nekih seminara, meni je bilo od koristi, ja se nadam da će biti vama, koristite ih na vlastitu odgovornost, niko vam to ne treba dopustiti, to je samo mentalni izgovor. I samo ga zaobiđite, napravite prvu najuzbudljiviju stvar koja vam se nudi. To bi bilo za kategoriju nitko to ne može. Ali sad ima i posebna kategorija. A kaže, ok, ja znam svoju strast i teoretski netko drugi bi to mogao, ali ne i ja. Ne i ja. Ja to ne mogu. Da. Jedan od najboljih načina da to racionaliziraš iz perspektive ega je da kažeš, oču. Svakako. Počet ću raditi svoju strast. Čim? Završim školu, dobijem povišicu, promijenim posao, odselim od roditelja, kupim stan, djeca mi odu od kuće, počet ću na ljeto, počet ću na jesen, počet ću od prvog i tako dalje. To su sve samo oblici odugovlačenja. Odugovlačenje je najčešće strah od uspjeha, strah od neuspjeha, motivacijski mehanizam. Kad ga zatruje ovaj oblik odugovlačenja, budem, evo samo nek se dogodi neka od ovih stvari, kaže, za tebe je bolje ne počet. Za tebe je bolje ne počet, povoljnije je ne počet. Šta ja dobivam iz toga što ne počinjem? Štitim se od uspjeha, od neuspjeha, od posljedice imanja, obilja, prijatelji će me napustiti, doće mi pitat pare, ja im neću dati, sve ovo što smo prije rekli. Samo zanemarite. Napravite danas, sad, prvu najuzbudljiviju stvar i pustite da se stvar otkotrlja sama. Nemojte raditi velike planove, nema potrebe za time. Ako danas imate 20 minuta za slijediti svu strast, onda potrebite 20 minuta. Šta radite svaku večer od 10 na večer do ponoći? Vjerojatno gledate televiziju. Ok, gledajte nešto što vam je zaista zanimljivo. Ne mislim jako dobar film, nego neki dokumentarac. Pročitajte neku knjigu, malo prosurfajte na tu temu koja vam je zanimljiva. Kad dođe ponoć, nećete htjeti ići u krevet. Uložite najviše što možete i vremena uvijek imate. Samo je stvar prioriteta. Ili recimo, još jedan oblik odugovlačenja, počet ću čim skupim neku publiku, neke klijente. To. Mislim, ali kako će se to dogoditi? ti da bi ti ljudi došli, ti se moraš oglasiti, moraš reći, ja se bavim time i time. I ja radim to, to i to, i još bolje je samo početi dijeliti svoje znanje, raditi stvari, besplatno objavljivati na YouTube-u, na Facebooku, na Instagramu, organizirati neka sitna druženja.
I onda će doći klijenti, publika i to sve skupa. Neće ti niko pokucati na vrata i reći, jel slučajno tvoja strast pričati o manifestiranju obilja jer imam nekih pitanja. Neće. Ako ti počneš pričati o tome, onda će se pitanja pojaviti i onda će doći klijenti. I to nas dovodi opet na cijelu kategoriju. Netko drugi bi mogao, ali ne ja. Ajmo vidjeti što se tu krije. Nije ti to za mene. Nisam ti ja za menadžera, kuhara, prodavača, umjetnika, glazbenika, šta god već. To vam je unutrašnji kritičar u najboljem izdanju i zapravo je oblik egoizma. Zato što nikad se nije ni radilo o tebi. Radi se o njima, o tvojim klijentima, o ljudima kojima ćeš pomoći, o ljudima kojima ćeš dati svoju strast, ljudima koje ćeš razveseliti. Tako da nije ti to za mene, a misli, a kako znaš? Kako znaš? Ne znaš ni koji ti je put, ne znaš ni koji ti je cilj. Ako si iskren, ponizan i slijediš treći korak formule, samim time kako znaš da to nije za tebe? Da sam barem muško, mlađi, stariji, iskusniji, da sam se barem rodio u Njemačkoj, u Švicarskoj, da nemam djecu, da imam djecu, da nemam staru majku, to je sve samo odugovlačenje, racionalizacija strahova, ono čega se ti zapravo bojiš je da će ti se život promijeniti i onda ego ti kaže to nije dobro. To nije dobro jer ulazimo u zonu nepoznatog. Bolje ti je ostati ovdje u zoni ugode koja, kako smo već primijetili, vjerojatno i nije vrlo ugodna, ali se predstavlja kao da jest. To se samo izgovori. Da sam barem bogat. Ja ti nemam para za to. Ili uvjerenje kaže, da bi zaradio novac moraš imati novac. To ste vjerojatno čuli. It takes money to make money. Nije točno. Ovo samo nije točno. Napravi prvi korak. Za prvi korak sigurno imaš dovoljno resursa. Inače taj prvi korak ne bi bio tu, inače ne bi oko njega osjećao uzbuđenje i veselje. Napravi prvi korak. Dalje. Kaže, moraš biti napadan, nametljiv i prodoran da bi zarađivao. A ja ti ne znam prodavati, ja ne želim se promijeniti, ja ne želim biti ni napadan, ni nametljiv, ni prodoran. Ili kaže, jedan, zato moram imati interakciju s ljudima. A meni je važniji moj duhovni mir od natezanja s ljudima, iznervira me kad vidim kako ljudi zarađuju na glupostima. Ili morat ću da jurim neke kombinacije, ili nisam ti ja od te fele i tako dalje. Sve to nije točno. Moraš biti napadan, nametljiv i prodoran je floskula. Da, trebaš biti napadan, nametljiv i prodoran da bi uvjerio ljude da kupe od tebe nešto što njima zapravo ne treba. Ali da li je to doista situacija koju bi ti za sebe i za njih poželio? A nije, jel tako? To nije baš pošteno. Nije fair. Ono kad kažemo napravi najbolje što možeš dokle god možeš s punim poštenjem, a to uključuje i ne prevariti ljude oko toga šta njima treba i šta bi im dobro došlo. Tako da, kad živiš svoju strast, kad ti isijavaš, kad iz tebe zrači tvoja strast, ljudi dođu sami. Ako si ti to naučio i tvoje radno mjesto je, kaže da ti sad moraš jediti na telefonu i prodavati nešto što ti je bez veze, onda da, onda ti treba i snaga volje, i disciplina, i fokus, i nametljivost, i prodornost, i šta god, elokvencija, ali ako slijediš svoju strast, to ti ništa ne treba. Ljudi dođu sami onda kad si ti spreman i onda kad si ti njima potreban. I da, ponekad će vam doći ljudi kojima nećete uspjeti pomoć, koji će vam doći tu sinhronicitetno, zbog sebe i zbog vas. Samo da bi sami sebi dokazali da njima nema pomoći. I oni su ufurali ulogu žrtve. A možete im to probati objasniti. Ako ne uspije, to je ok. Ako ste napravili najbolje što ste mogli, a ljudi su otišli u navodnike nezadovoljni, nisu nezadovoljni. Oni su dobili su upravo ono pošto su došli. To je ok. Imate i ovu verziju koja je zapravo ista. Ja sam sramežljiv, ja sam povučen, ja sam introvert, ne želim se eksponirati, ne volim se objavljivati, ne volim se snimati. Gle, ne moraš. Ništa od toga ne moraš. Doći će sinhronicitetno način da ti predstaviš svoje
usluge, proizvode, znanje, vještine, mudrost i iskustvo drugima. I izaberi onaj koji ti je najprirodniji. Kako ćeš znati da ti je najprirodniji? Tako što ćeš oko njega osjećati uzbuđenje. Kako ćeš znati da neki nije za tebe? Tako što će ti biti onako malo bez veze. Ako ti je odbojan, onda postoji velika šansa da imaš neko negativno uvjerenje, limitirajuću definiciju uvjerenja, koje čini da se ta situacija izgleda odbojno. Ali ako dođete do situacije, ja, mogu to A, a mogu to B. Na način A, na način B i na način C. Pa znaš šta, ovaj B mi je nekako, najviše mi sjedi, idi na B. Jer inače u pozadini ovoga stoji da, ali ako idem na B, neće biti dovoljno klijenata, neće biti dovoljno ljudi, bit će ih točno koliko treba. Imat ćeš više nego što ti treba resursa da to poduzmeš tu akciju, odradiš je i nastaviš slijediti svoju strast. Ovo je popularno uvjerenje. Ljen sam. Nemam vremena, nemam volje i nemam energije. Nisi ti, prijatelju moj, ljen, ti si umoran i ti, pardon, nisi umoran, ti si samo neinspiriran. Ti si splašen. Ljenost je savršen izgovor. Kao da je to nešto izvan nas, ili kao barem da je to neki integralni dio nas koji, protiv kojeg se ne može ništa, zapravo ti samo uništava samopouzdanje. Ajmo to ovako. Recimo da sutra morate avionom otputovati negdje gdje vam se baš ne da, možda je to neki poslovni put i to. I sad se treba početi pakirat, pa ne znam, sutra ujutro se ranije digne doći na aerodrom. I da vam se sve skupa ne da. I osjećate otpore i težinu i ljenost. Ok. Ali šta ako se sutra treba dignuti da otići na isti taj avion u isto to vrijeme koje će vas odvesti na 15-dnevno uživanje na tropskoj plaži? Odjedanput nema više ljenosti, jel tako? Samo je stvar definicija i uvjerenja. Nema ljenosti. Ljenost je oblik, da se, znači, manifestirani otpor. Koji otpor imaš prema toj situaciji? U oči. Možda ćeš ga svejedno morati odraditi. Upotrebit ćeš snagu volje, još ovaj put, ali u oči da je tebi tvoj posao super, ali ne voliš putovanja. Da su ti putovanja super, ali ti tvoj posao se ne sviđa. Da ti se sviđa i posao i putovanja, ali ti ljudi koji ćeš tamo srest, ti se ne sviđaju. Detektiraj gdje je otpor. I onda radi stvari na drugačiji način. Pronađi zamjenu. Umjesto da sjedneš u avion i otputuješ na sastanak u Beč, možda možete odraditi Zoom meeting. Pronađi alternativu, potrebi svu maštu. Ali ono, ljen sam, ja ti nemam energije. Da, nemaš energije zato što si prepun otpora. I onda, znate, kad struja prolazi kroz žicu koja ima veliki otpor, ta se žica grije. Troši se puno više energije nego što se treba. Kad si protočan, kad pustiš da stvari teku kroz tebe, kad manifestiraš svoj spirit, kad uzimaš ideju sa spirita, kako ćete znati da uzimate sa spirita, tako što vas ona uzbuđuje, veseli, tako dalje, i preskočiš manas, preskočiš taj mentalni dio koji ti kaže ja sad to moram ovako, onako, sa ovakvim i onakvim ciljem, ovakvim i onakvim ljudima, tamo preskočiš to sve skupa, napraviš najbolje što možeš, koliko god možeš, i uzemljiš tu ideju koja je došla sa spirita, bez otpora koji se nalaze u umu, nećeš biti umoran. Garantirano. Ista stvar vrijedi i sa uvjerenjem, lako odustajem. Lako odustaješ od stvari koje su ti nezanimljive. Nećeš odustati od stvari koje su ti uzbudljive. Zato što je slijeđenje svoje strasti kompletan kit koji ti da i motivaciju i fokus. Ista stvar je, nemam dovoljno samopouzdanja. Ok, kako ćeš steći to samopouzdanje? Samopouzdanje ćeš steći tako što radiš ono što ti leži, što ti ide. A značiš da ti to ide tako što te to veseli, jer ne bi te veselilo da nemaš talente za to. Nisam dovoljno školovan, nisam dovoljno kreativan. Ljudi sa diplomom bi trebali zarađivati više od onih bez. Nisam dovoljno kreativan. Da, zašto? Zato što ne radiš ono što te veseli. Kad bi radio ono što te veseli, imao bi svu kreativnost i inspiraciju koja ti treba. Nisam dovoljno školovan, ok, počni raditi nešto na tome. Ovo je dobar.
Onda ću morat gledati na unutra i vidit koja je moja prava svrha, a ne misliti o tome kako da zaradim. Tko sam ja bez svojih problema s novcem? Evo nas, uživam u svojoj neimaštini. Imaš dva načina da to riješiš. Jedan je da kažeš da ja uživam u svojoj neimaštini i pustiš se u uživanje u svojoj neimaštini. Drugi je da kažeš, pa gle, ja samo trebam napraviti prvi korak od svih stvari koje mi se trenutno nude, koje odabrati ono koje je najuzbudljivije i napraviti prvi korak. Ali ja se ne mogu promijeniti. Ja sam ti jednostavno takav. Ja sam tvrdoglav ili inat se pojavi. Ako moram, onda baš neću. To je sve samo ego. Ti si zapravo splašen i ego se boji da će svi vidjeti kako ti nisi u pravu. Kako si ti glup, kako... To su sve samo projekcije. Ništa od toga nije točno. Ovaj mi je dobar. Tako su me odgojili. Ja sam naučen živjeti skromno. Nisu me naučili. Ja nemam talenta za to. Ja nemam dovoljno iskustva, znanja i sposobnosti. Bla, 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 bla. Da, nisu te naučili i što ćemo sad? Idi, slijedi svoju strast. I dobivat ćeš znanje, informacije i materijale i knjige koje će te usmjeriti tamo i s vremenom ćeš u tome postajati sve bolji. Naravno da trenutno nisi u tome jako dobar ako to ne radiš, postat ćeš bolji. Ovaj smo isto već obradili. Ne mogu ostaviti dobro plaćeni posao. Zapravo ne želim. Kad kažete ne mogu ostaviti nešto, to znači zapravo ne želim. Ili ne mogu ostaviti teško stečeno znanje i iskustvo. Ne moraš. Tvoje dosadašnja iskustva i znanja će se prekrasno preklopiti i stopiti sa ovim što ti je sad strast, upravo kad to bude potrebno, možda ne prvi dan, možda ne ni za godinu dana, ali u jednom trenutku će spontano, jer ništa nije bačeno, niste uzalud prošli ovaj put do sada, taj put do sada vas je služio da vas dovede do ove točke. I sad imate sve resurse da napravite korak dalje, a ovo sve što je bilo prije, čak i ako nikad u nekom praktičnom smislu se ne integrira u vašu novu strast, što duboko sumnjam, jer hoće, je služilo tome da vas dovede do tu i hvala svemu do sada što sam proživio na tome što su mi dali podlogu da sad konačno mogu živjeti kao čovjek, odnosno početi slijediti svoju strast. Ima i dalje, na sličnu temu. Morat ću promijeniti navike, morat ću izaći iz zone komfora, morat ću naučiti kako se opustiti i uživati u životu, a to je nepoznato i strašno. Ovo je doista jedan koji je stigao. Morat ću naučiti kako se opustiti i uživati u životu, a to je nepoznato i strašno. Šta je tu nepoznato i šta je tu strašno? Nepoznato shvaćam, šta je tu strašno? Budi ovo, izvadi samo mač, sasjeće ovaj... proizvod i ispljuvak manasa, jer to je upravo to. To je stvarno samo ispljuvak. I evo za kraj ove kategorije, ja to ne mogu. Ako budem imao obilje, to više neću biti ja. Ja sam onaj koji nema novca. Kad bih ga imao, ja bih bio neko drugi, a ja želim biti ja, ne želim nestati. Sve se mijenja, sve se stalno mijenja i ti se stalno mijenjaš. I da, kad budeš imao obilje, to više neće biti ista osoba, bit će neka druga osoba koja će biti kvalitetnija, sretnija, ispunjenija. Više će doprinositi društvu, više će doprinositi okolini, pozitivno će utjecati na sve druge. Inzistirati na tome da se ti ne mijenjaš, da ti nećeš ti nestat. Nestat će tvoje staro ja i možda je tako dobro. Da, bit ćeš neko drugi, bit ćeš bolji, bit ćeš kvalitetniji i sebi i drugima. Ajde, napravi neki korak u tom smjeru. Izvadi mač. Nek tvoj bud izvadi mač. I kaže, ok, ja sad imam izbor. Ja mogu biti onaj stari ja koji nema novaca i očito uživa u tome. Mogu biti ovi novi ja koji će biti nešto skroz drugo. Puno sretni, ispunjeni, veseli, rasterećeni, samim time kreativni, inspirirani, inspirativni i drugima itd. itd. Biraj. Šta ti je draže? Ako ti je draže biti onaj stari ja, samo zato jer, ne zato što je to poznato, nego zato što ti je to super. Ako stvarno želiš, onda uživaj u tome. Kaže, ok, ja se neću promijeniti, ja ću uživati u svojoj nemaštini, ali onda je uživaj u njoj. I svaki put kad nemaš pare na računu, reci, yes, yes, opet ću morat nešto muljat, radit lijevo, desno, da bi
Ali to je super, jer to sam jednostavno ja i to je onda izbor. I kad je to izbor, onda nestaje frustracija, nestaje ljutnja, nestaje bijes, nestaje tuga, nestaje sram, nestaje krivnja, jer to je izbor. Frustracija i sve ovo ostalo dolazi iz iluzije nemanja izbora, uvijek imaš izbor. I sad biraj, da, možeš birati između starog ja i novog ja. Šta god da izabereš, ja se slažem, dokle god si ti s time sretan i ako ti u tome uživaš. Možeš uživati u svojoj strasti, a možeš uživati u svojoj neimaštini. Zagrli je i uživaj u njoj. Ako hoćeš. Ako ne, onda od svih stvari koje trenutno možeš poduzeti akciju, odaberi onu koja ti pričinjava najveće veselje i jednostavno počni, bez ikakvog očekivanja. Ok, ostale su nam još tri kategorije koje su čak i malo manje. Jedna je ja to ne zaslužujem, nisam dovoljno dobar. Druga je život će mi izletiti van kontrole. I treći su oni usporivači koji načelno vas neće spriječiti da slijedite svu strast, pa čak ni da manifestirate obilje, ali će vas u tome malo usporiti. Tako da evo, uskoro nastavljamo, pa do tada se malo odmorite. Evo, izdržite još samo, malo približavamo se kraju. Već smo puno toga odradili. Za početak prošli smo onu nulto uvjerenje, koje kaže ono da ovo će raditi. Da, ako ja doista budem slijedio moju strast, moj će se život unaprijediti na značajan način. Biću sretniji, biću ispunjeniji, biću bogatiji, imat ću obilja u svim svojim pojavnim oblicima. Nakon toga smo prošli na nije pametno slijediti svoju strast. Odnosno, nije pametno imati obilje, šta vam na kraju dođe na isto. Zapravo ne želim obilje u životu. Ne treba meni obilje, dobro je i ovako, to bi me učinilo lošijom osobom, raspali bi mi se društveni odnosi, to obitelj, prijatelji, kolege bi mi zamjerili, odrekli bi me se preko novina, život bi mi bio teži i ono što smo nazvali lažna empatija, kad vam se vaše uvjerenje podvuče na način da vas uvjerava, doslovno vas uvjerenje vas uvjerava, da biste bili loši jer biste izgubili razumijevanje prema ljudima koji nemaju ili sve smo to već prošli, nećemo se na to vraćati. Dalje smo imali kategoriju da vjerujem da bi to radilo i želim obilje, ali ne znam odakle da počnem. Odnosno, rado bih, ali ne znam koja je moja strast, ne moraš znat, moraš znat samo koji je prvi korak, ili znam svoju strast, ali gle, to se kod nas jednostavno ne može. Ili u ovim okolnostima se jednostavno ne može, jer je kriza, jer je pandemija, a ja sam ili muško ili žensko, ili obrazovan ili neobrazovan, i živim na krivom mjestu, i kriva je genetika, krivi su roditelji, krivo je zdravlje, tako dalje, tako dalje. Onda smo imali kategoriju, znam šta bi to bilo, znam koja je moja strast, i da, neko drugi bi vjerojatno to mogao, ali ne i ja. I onda tu, naravno, za početak tu je dobri stari ego, aikido, koji kaže može, evo, počet ćemo slijediti svoju strast, evo čim se dogodi nešto, ili od prvog, ili od ponedjeljka, ili kad završim školu, ili kad promijenim posao, ili kad se preselim, ili šta već. Ili netko drugi bi mogao, ali ne i ja, onako, objektivno. Jer ja se ne mogu promijeniti, ja sam jednostavno takav, nisam ja za to, nisu me naučili, nisu me odgojili. I sad dolazimo na jednu bitnu kategoriju, koja može se reći zapravo predstavlja samo jedno moguće uvjerenje, znači samo jedno uvjerenje, ali se ono manifestira na toliko različitih načina i toliko je popularno, nazovimo ga tako, da zaslužuje da ga obradimo u posebnom segmentu. A to je ja to ne zaslužujem, ili ja nisam dovoljno vrijedan, ili ja nisam dovoljno dobar. Pa evo na primjer kako to može izgledati. Evo, može biti na primjer uvjerenje oblika što god da radim mora biti veliko. Ili mora biti savršeno. Mora biti perfektno. To će vas prilično unazaditi. Zato što ako očekujete perfekcionizam, načekat ćete se. Opet da citiramo Salvadora Dalija, ne brini se o savršenstvu jer jednostavno ga nikad nećeš dostići. Također ovaj šta god da radi mora biti veliko, mora imati značajan utjecaj na okolinu, na moje bližnje, na moj život. To je također samo fasada. To je samo maska. Zapravo ti ne znaš koliki je utjecaj toga šta ti radiš na druge ljude. Nisi u stanju niti procijeniti je li je veliko ili nije.
A kamo li još da sad planiraš s time? Znači, to što ću ja sad napraviti, ta moja ideja, ta moja strast, kao ok je, ali gle, mora biti veće, mora biti bolje. To je čisti ego trip. Čisti ego trip. Kreacija zna bolje od vas. Šta je najpotrebnije za opće dobro i šta će vas učiniti sretnim i šta će vas staviti na put prema drugim aspektima vaše strasti, drugim talentima kojih možda sada još niste niti svjesni. Tako da to što god radi mora biti veliko i savršeno, to je samo izgovor. To je samo izgovor koji neće napraviti ništa korisno osim što će vas spriječiti da započnete slijediti svoju strast. Pazite ovo. Ja to prvo sve moram shvatiti. Moram točno znati što i kako, moram se odlučiti, moram imati jasan plan ili ja već znam što je najbolje za mene. Ne moraš i ne možeš. Malo poniznosti, samo malo poniznosti, nemaš pojma. Ni kako će se taj put razviti, ni koje mu je odredište, ni koji mu je cilj, ni šta će te tu zapravo razveseliti, ni koja je svrha i smisao te strasti koja ti se pojavila. Možda je to samo početna iskra koja služi da te digne iz fotelje i da te uputi na to da aktiviraš pozitivne sinhronicitete, a onda će ti kroz te pozitivne sinhronicitete doći prava ideja, pravi put. Pazite ovo, meni ništa ne uspijeva. Ili, da, ali šta ako ne uspije, šta ako me odbiju, ili čak i ako uspije, ja ću to vjerojatno upropastiti. Šta je uspjeh? Ajmo se vratiti na definiciju uspjeha. Šta je uspjeh? A ako ste pogledali redefiniranje realnosti, ja se nadam da onda već znate. Uspjeh je voljeti to što radiš, voljeti kako to radiš i s kim to radiš i samim time voljeti samog sebe. To vam sve dođe u paketu. Ovo je inače citat od Maje Angelou, od jedne poznate američke spisateljice, koja je doslovno rekla: uspjeh je voljeti sebe, voljeti ono što radiš i voljeti kako to radiš. I to je sve. Sve ostalo dođe samo kad ste jednom u visokoj vibraciji sreće, veselja i zadovoljstva zato što poduzimate akciju koja reflektira vaše stvarno biće i samim time vas usrećuje jer predstavlja vašu svrhu i smisao, onda volite i same sebe. Volite svoje mjesto u društvu, ako to želite tako nazvat, i ovo sve ostalo sjedne na svoje mjesto. Meni ništa ne uspijeva, šta to znači? Kako ti ništa ne uspijeva? Mislim, neke stvari ti definitivno uspijeva, inače ne bi bio živ. Prema tome, ovo je samo izgovor uma. Manasa zapravo. Nemam sreće. Pazite ovo, očekuj najgore i nikad nećeš biti razočaran. To je apsolutno dijametralno suprotno od istine. Jer ako očekuješ najgore, ti zapravo ulažeš energiju u neželjeni ishod. I da, možda ćeš imat sreće pa se to neće manifestirati. To bi značilo imat sreće. Ali definitivno pomičeš vjerojatnosnu granicu. Znači, povećavaš šansu da se neželjeno manifestira ako ga očekuješ. Jer ako ga očekuješ i ako imaš uvjerenje da će se dogoditi neželjeno, onda imaš i emocije koje proizlaze iz toga, vjerojatno neka frustracija ili apatija ili tjeskoba, i onda postupaš iz te vibracije, odnosno ne postupaš, ne poduzimaš sve što bi inače poduzeo zato što u startu vjeruješ da to jednostavno neće uspjeti. Na isti način kao što, ako se sjećate onog testa s početka, kad vjeruješ da ne možeš skočiti 3 metra u zrak, onda ni ne pokušaš, ni ne razmisliš o tome i onda samo odustaneš unaprijed i to se jednostavno ne dogodi. Također, vrlo popularan izgovor koji će vam manas servirati je da nemate pravo uživati. Nemate pravo uživati u obilju, niste zaslužili da budete sretni. Ne valja dati životu gušta. Pazite ovo. Ili, ovo zvuči malo mekše, ali zapravo se svede na isto. Ne može biti sve po tvome, treba nešto i pretrpiti. Ili, prevarit ću život jer smatram da ne zaslužujem obilje. Ili, ne zaslužujem zato što malo radim. Ja nemam pravo uživanja. Žene nemaju pravo na uživanje.
ne znam, nisam dovoljno obrazovan da bih uživao, nisam dovoljno mlad, moje vrijeme je prošlo. To su sve samo izgovori i ako ste dovoljno iskreni, sjećate se brutalne iskrenosti, dosta je lako ući u korijen izvora toga. Dakle, šta ja dobivam iz toga šta vjerujem da nemam pravo uživati u obilju? Dobivam izgovor da ne poduzmem nikakvu akciju. Manas će vas pokušavati uvjeriti kako je to način da se zaštitite od razočarenja. Ali to je glupost. Zato što razočaran možeš biti samo u odnosu na svoja očekivanja. Ali imam dobru vijest za vas. To su vaša očekivanja. Ako nemate očekivanja, ne možete biti razočarani. Zato je tu u ovoj našoj formuli jako, jako bitan treći korak koji kaže bez ikakvog inzistiranja na bilo kakvom konkretnom ishodu ili rezultatu. Tek kad nemaš nikakvih očekivanja, odnosno inzistiranja. Pazite, možete vi imati očekivanja. Mnogi ljudi mi kažu, bez očekivanja ja se ne bih ni pokrenuo. To je donekle istina. Znači, imate neku vjeru da će vas to na neki način, ako ništa drugo, razveselit, napunit, a onda možda i donijet neko obilje u život. To je okej. Ali nemojte inzistirat na tome da će se to dogoditi točno na taj način kako ste vi zamislili. Ili ako već morate napraviti plan, budite u svakom trenutku spremni da taj plan može otići do vraga. Da se može raspast i to je okej, to je odlično, to je strelica u neočekivanom smjeru. To nije prepreka na putu, to nije provalija na putu, to je dio vašeg puta. Samo napravite sljedeći korak. Vidite, sve su ovo uvjerenja koja vas žele uvjeriti u to da vi ne zaslužujete, da niste dovoljno dobri, koja vas zapravo žele zacementirati. Žele vam noge zacementirati u beton. Kako vas ko fol biste se na taj način mogli prištediti negativnih emocija, recimo razočaranja. Ali ste se istovremeno prištetili svih pozitivnih, tako da to nije neki trik. Onda kaže, tko se danas smije, sutra plaće. Opet, ovo je ona legendarna koju smo imali negdje na početku, kao da postoji neki balans dobra i zla. Ako mi se danas nešto dobro dogodi, to znači će mi se sutra dogoditi nešto loše. Ništa nije dalje od istine. Čak što više i pozitivni sinhroniciteti i negativni sinhroniciteti nekako imaju tendenciju da dolaze u valovima. Kad ste u lošoj vibraciji, sve vas puno više pogađa. Kad ste u dobroj vibraciji, sve vas puno manje pogađa. I otvarate vrata da doživite pozitivne stvari kad ste u pozitivnoj vibraciji, kad se dobro osjećate i ostavljate otvorena vrata zato da se loše osjećate kad ste u negativnoj vibraciji. Odnosno, praktički zazivate kreaciju da vam manifestira, da vam donese u život okolnosti koje već odražavaju stanje u kojem već jeste. Okolnosti nisu važne. Ono što se manifestira je naš stav prema okolnostima. Vaše biće, vaš vibracijski stav. Svaćate. Ako ste veseli, lagani, prpošni, onda stvari teku. Ako ste teški i prepuni otpora i ljuti i apatični i u sramu i krivnji, onda se manifestira sve što se već treba manifestirati, a konzistentno je s tom vibracijom, kako bi vas uputilo na to da, mislim, da li je to ono što želiš. Ako je sram i krivnja tvoja preferirana vibracija, uživaj u njoj i evo, cilj je postignut. Znači, manifestirali ste iskustvo života kako želite. Ali ako to nije vaša omiljena vibracija, prvo moraš promijeniti vibraciju. Tek će se onda promijeniti okolnosti, što uključuje i sve aspekte obilja. Ma još. Kaže, pohlepno je tražiti novac za svoje usluge. Ako ti to radiš s lakoćom, i ako te to veseli i ako vidiš da si razveselio neku drugu osobu, dopustio i da ti se zahvali.
I novac je često najlakši način da to izvedemo. Možete vi reći ja radim samo na donacije, možete vi reći ja radim samo na poklone, ali ako kažete ljudima donesite mi neki poklon, nemojte mi donositi novac, malo ste ih uvalili u nevolju zato što sad oni moraju smišljati što će vam donijeti. Plus, ako vi imate puno klijenata, ako ste dobri, ako ste poznati u tome, onda taj ko vam dolazi već pretpostavlja da već dobivate svakojake poklone i onda mu još teže smisliti kako bi vam se mogao zahvaliti. Tako da, dopustite ljude da vam se zahvale, pa čak i novcem. Svećete, dopustite ljude da vam se zahvale novcem jer je to jednostavnije. I samo mudar čovjek prima, ali ne zadržava. Ali mora primiti. Jer na taj način ljude koje servisirate, koje uslužujete, samo dovodite u nelagodnu poziciju. Ili kaže, nemam povjerenja u sebe, baš će meni doći obilje i tako dalje. Šta znači nemam povjerenja u sebe? Znači da imam potpunu vjeru, imam potpuno 100% uvjerenje da šta god da ja krenem napraviti, neće ispast dobro. Temeljem čega? Mislim, jesi li to napravio? Jesi li iznio na svjetlo dana, na sunce, plodove svog rada? Jesi li ih ponudio drugima? Ako nisi, onda nemaš temeljem čega imat potpuno nepovjerenje u sebe. I ako si već nešto drugo probao, pa to nije išlo, nisi probao ovo, jer slijediti svoju strast je neopisivo efikasnije u smislu konačnog proizvoda. Nego ako to radiš zato što si to naučio ili zato što to moraš. Kad slijediš svoju strast, i kreativniji si i inspiriraniji si za dijela i akcije koje su potrebne, koje treba odraditi, koje potrebuje neka druga osoba, uvijek se radi o drugim osobama, uvijek se radi o klijentima, o ljudima kojima vi nudite to što radite. I onda će to dijelo biti puno bolje. Koliko bolje ću ostaviti da sami pronađete. Ali i sami znate da kad tražite nekog za bilo koji oblik usluge, može biti vodoinstalater. Ako taj vodoinstalater uživa u svom poslu, to će biti puno bolje napravljeno nego ako on to samo onako zavije i onda ode. Tako da, ova se kategorija može svesti na evo jedno vrlo konkretno anketni odgovor koji smo dobili. Kaže, ne zaslužujem ništa, pa ni novac. Nisam dovoljno sposobna, obrazovana, lijena sam, nema žara u meni, nemaštovita, bez ideje, suviše planova, malo realizacije. Nezadovoljna sam, a vjerojatno i nezahvalna. Da. Hvala na tome. Da. Kad kažeš ne zaslužujem ništa, ti se zapravo svađaš sa kreacijom. Sama činjenica da ti postojiš, da si živ, je vrlo plastičan dokaz da je kreacija u svojoj neograničenoj mudrosti smatrala da si ti esencijalan. Jer kreacija ništa ne ulaže energiju ako to nije apsolutno potrebno. I ne ulaže ni zrnca više energije nego što treba od onoga što je apsolutno minimalno potrebno. I ako ste vi tu, to znači da ste apsolutno potrebni. I shvaćam ovo jedan filozofsko objašnjenje koje onako hoćete klimnut glavom, reći to ste tako lepo rekli, onda se neće dogoditi ništa. Ali gledajte to ovako. Nisam dovoljno sposoban. Za što? Nisam dovoljno sposoban za promijeniti svijet, možda. Na nekakav opipljiv, drastičan način. Niko jedan dan meni neće dizat spomenike, niti će me se sjećat, niti će se raditi komemoracije i to je okej. To je okej. Da li si spreman i sposoban? Prvo sposoban, a onda spreman. Ili možda obrnuto. Prvo spreman, a onda ćeš postati sposoban. Da napraviš prvi korak. Gledaj u svjetlo svog spirita. Tvoj spirit ti kaže, tvoja strast bi sad bila napraviti X. Da li si sposoban za taj X? Gle, sigurno jesi, jer da nisi, to ti ne bi palo na pamet. I sigurno imaš sve talente i sigurno imaš sve resurse za prvi korak. E sad naravno, manas će nastaviti graditi kule u oblacima,
pa će onda reći je, ali onda će se dogoditi to, pa će se dogoditi to, pa će mi trebati ovo, pa nemam, pa neću znat, pa neću moć, pa to sam već probao. Gledaj u svjetlo svog spirita i zanemari manas, jer manas je mutan, maglovit labirint koji će te samo vrtiti u krug. A svjetlo tvog spirita kaže, gledaj, ne bi li sad bilo zanimljivo i uzbudljivo napraviti ovo? I onda napraviš samo to. I ako ti po putu ne padne na pamet nikakva ideja šta napraviti nakon toga, onda se nakon što odradiš to prvo malo odmori i proboravi par trenutaka ili par minuta u osjećaju zahvalnosti, u osjećaju ispunjenosti koje će prirodno doći iznutra. Naravno da će ti manas reći nisam dovoljno dobar. Šta dobivaš iz toga? Dobivaš krasan izgovor da se ne pokreneš i da se u debele navodnike zaštitiš od razočarenja, ali zapravo radiš upravo suprotno, ti kreiraš svoja vlastita razočarenja, jer dok ne slijediš svoju strast, razočaran si sam u sebe. Osjećat ćeš krivnju, osjećat ćeš sram, osjećat ćeš se blokirano, počet ćeš kidat veze sa okolinom, htjet ćeš se osamiti, cijeli život će ti izgledat besmisleni, šta ja tu radim, i ta situacija propagira samu sebe. Negativna misao vas ubaci u negativnu vibraciju, recimo srama krivnje, i onda kreira nove misli sa vibracije srama i krivnje i tome nema kraja. Kraj je da to presjećeš. Možeš to presjeći sa Budijem, sa njegovim legendarnim dvosmjernim mačem, odnosno mačem s dvije strane, dvije oštrice, možeš ga presjeći i onda reći ono, ok, zanemarit ću svoje misli i samo ću poduzeti akciju koja mi je najprirodnija. A možeš jednostavno reći, idem istražiti kamo me moj put vodi i zanemarit misli, zanemarit laganu tjeskobu koja se iznutra pojavila. Jer sad znaš odakle ta tjeskoba dolazi. Ta tjeskoba dolazi od toga što ti držiš svoja negativna uvjerenja za točna, ali ona će vas uvjeriti da su točna, tako da to nije ništa neobično. Ti filtriraš svoje uzbuđenje kroz negativna uvjerenja kojima tu uopće nije mjesto, koja nisu tvoja. Jer da su tvoja, ne bi te sputavala. Sav teret koji nosimo na leđima, koji je naš, ne teži ništa. Tuđi teret, odnosno teret onoga što nije iskaz našeg pravog bića, nas ono drži na zemlji i usporava i komplicira nam život i tako dalje. Tako da, nisam dovoljno dobar, ja to ne zaslužujem i tako dalje. I nisam dovoljno dobar za što? Da napravi prvi korak, jesi. I samo ga napravi i onda vidi kamo te to vodi. Tako da evo, danas sad smo riješili ovu kategoriju relativno brzo. Dalje nam ide kategorija izgubit ću kontrolu nad životom, odnosno da je iskaz straha od nepoznatog. Pa kažu ljudi, promijenit će se moj stil života. Živjet ću život koji ne poznajem. Svijet kakav poznajem bit će mi nepoznat. Plaši me promjena koju bi obilje izazvalo. Ali to je promjena na bolje. To je kao da se plašite otići na ljetovanje, zato što na ljetovanju će vam se promijeniti način života, hoće. Ali nemate nikakav problem s time, dapače, jer ste uvjereni, samo stvar uvjerenja. Uvjereni ste da će to biti ugodno, da će vam to biti dobro, da će u tome uživati. Samim time taj strah od nepoznatog nestaje. Znači, samo je stvar uvjerenja. Ako kažeš, ja ne želim obilje zato što me plaši promjena koju bi obilje izazvalo u mom životu ili svijet kakav poznam će mi odjednom biti nepoznat, to znači da vjeruješ, nije da ne vjeruješ ni u šta, nego vjeruješ da će ta promjena biti na lošije. I reakcija ega je da te pokuša ponukat, da ostaneš u svojoj zoni ugode, u svojoj zoni komfora, koja nije ni toliko ugodna ni toliko komforna. Ako si malo iskren prema sebi, nisi baš jako zadovoljan kako se osjećaš kad si u svojoj zoni ugode i komfora. Jer se pojavljuju tjeskobe i apatije i depresije i sramovi i krivnje i strahovi i tjeskobe i frustracije i ljutnje i tako dalje i tako dalje. To ti samo ništa ne treba.
U maniri dobrog istraživača potraži šta već unutar tebe postoji, potraži šta ti već jest i onda vidi na koji način ćeš to na najbolji mogući način prikazati svijetu, odnosno iznijeti na svjetlo dana, odnosno podijeliti sa drugima i sve što trebaš je napraviti prvi korak. Onda će se drugi ukazati. Nema potrebe da se drugi korak se ne ukaže dok ne napraviš prvi, jer zašto bi? Samo bi te zbunilo. Idi korak po korak, dopusti tvom višem ja da te navodi. Ne svom nižem ja, zato što ovaj tu um, ovaj naš fizički, je dizajniran samo da nam kaže šta se sad događa. To je sustav za orijentaciju u prostoru i vremenu. A ne šta će se dogoditi ili šta bi se trebalo dogoditi ili šta je moj najbolji put. To samo nije njegova zadaća. To je kao da pokušavate hodat na rukama. Pa, mislim, donekle možete, ali puno je efikasnije hodat na nogama, jer su noge dizajnirane za hodanje, ruke su za nešto drugo. Kaže dalje, vaši anketni odgovori. Moram zadržati kontrolu nad situacijom. Ti već imaš potpunu kontrolu nad svojim životom, nad svojim reakcijama, nad svojom vibracijom, indirektno i nad svojim okolnostima i nad svojom situacijom. Ali kad ovaj moram zadržati kontrolu dolazi iz manasa, dolazi iz nižeg uma, on ne dolazi iz višeg uma, viši um već zna da je u potpunoj kontroli, samo ga pustite da vodi. To je kao da imate auto koji sam ide, sam vozi, sam skreće, zna točno gdje trebate ići, konzultira se sa vašim GPS-om, a vi stalno okrećete volan i stišćete pedale. I onda auto kaže, aj pusti me da ja vozim. Ili barem recimo, ako već ne vjerujete automatskoj vožnji, što je ok, zamislite da neko drugi vozi. I sad vi mu stalno trgate volano, ne, ode skreni lijevo, ode skreni desno. Aj pustite ga da vas navodi, taj koji je već tu osposobljen da vas vodi. Također onda kažu ljudi, moram kontrolirati što ljudi misle ili osjećaju prema meni. Ne možeš. Ne možeš i niti je to tvoj posao, to je stvar njihovih definicija i uvjerenja. I ako vidiš da oni sami sebi rade štetu, ajmo to tako nazvat, onda im pokušaj objasniti, pokušaj im ukazati, uputi ih na ovo predavanje ili šta god već smatraš da bi njima moglo pomoći, bez ikakvog inzistiranja na tome da oni to moraju prihvatiti. To je njihov život, to je njihov put. Ti ne možeš osjećati ni šta oni misle, ni šta oni osjećaju prema tebi i tvoj život neće izletiti van kontrole samim time šta se nečije mišljenje o tebi promijenilo. Ako se i to i dogodi, to je odlično, jer to je strelica u neočekivanom smjeru. S nekim ljudima ispadnete iz vibracije. Možda ste bili prijatelji, možda ste prijatelji već 50 godina. I međutim, u zadnje vrijeme vaši interesi i njihovi interesi su nekako nekompatibilni i vuku vas u različitim smjerovima. I vi više ne osjećate, a kao da rezonirate na isti način. Više ne rezonirate. Više niste na istoj vibraciji. Dopustite im da odu. Neki drugi će doći u vaš život. To nije razlog da se vi s njima sad posvađate, samo poštujete to što oni jesu, poštujete njihov put, poštujete njihov proces, poštujete njihova uvjerenja, ponudite im pomoć, najbolje osobnim primjerom, ali možete ovako i sugerirati ponešto, neko negativno uvjerenje koje uočite i pitati ih jel tebi to ima smisla, jel to stvarno ono što želiš, i sve je to ok, ali ako oni to ne žele, to je sve ok. Dalje kažu ljudi, moj život će ispasti iz kontrole jer ću moći priuštiti sve, znači, prestaću biti ono što jesam. Stvarno, tvoja imovina tebe definira. Na koji način? Znači, ako sutra izgubiš ono što imaš, ili ako priuštiš si ono što priželjkuješ, onda si odjedan put netko drugi. Je li to stvarno točno? Šta dobivaš iz te situacije? Šta je najgore što se može dogoditi ako prestaneš biti ono što jesi, i postaneš nešto posve drugo, ako je to drugo bolje. Znači, samo pitanje vjere da to novo što dolazi će biti bolje. Opet, vraćamo se na nultu uvjerenje. Da li ja stvarno vjerujem da ako krenem slijediti svoju strast,
najbolje što mogu, koliko god mogu s punim poštenjem, bez očekivanja, prihvaćajući negativne sinhronicitete kao učitelje, da ja stvarno vjerujem da će to unaprijediti moj život na bilo koji značajan način. Ako da, onda prestat biti ono što jesi i postati nešto drugo, jako dobro. Okay? Onda kaže ljudi, kad imaš obilje, upadaš u mašinu i nemaš život. Ili, kako je neka gospođa napisala, tu ima puno administracije koju ne volim. Upadaš u mašinu i nemaš život, svačam na što se to odnosi i znate koji je izvor toga? Uglavnom pohlepa ili strah. Strah, firma mi propada, moram sad hitno više jače raditi, svi moraju nešto više jače raditi, ili ovo nam nije dovoljno, strah od budućnosti i zaštitit ću se tako što ću imati više novca na računu. Evo, sad sami procijenite koliko vam to ima smisla. Za početak, ako pričamo o nekom poslovnoj situaciji, kad ti dođe višak posla i po putu si uspio privući obilje, radeći ono što voliš, svoju strast, imaš i resurse da nekoga angažiraš da ti pomogne. Ako nemaš resurse, a to je ključno, to je bitno da bi kreacija tvoje plodove iznjedrila vani i dala ih drugima, onda će se manifestirati netko ko će vam pomoći. Dobit ćete pomoć, dobit ćete informaciju, dobit ćete ideju, dobit ćete kreativnost, inspiraciju, kako da to riješite na najelegantniji mogući način. Nema načina da vam to dokažem. To je samo stvar vjere. Ako imate vjere, sinhronicitetno ćete dobivati sve ono što vam treba u trenutku kada vam to treba, ali ne ranije. Tu će vas manas zamutiti. Ja ću krenuti tek kad. Ne. Ti kreni odmah i onda će se stvari razriješiti same. Dalje. Strah me novog seta izazova i mogućnosti koje mi obilje donosi i da se ne bi znala s time nositi. Ajde, idi vidi. Idi probaj. Ovo je samo izgovor. Ovo nije bazirano ni na čemu. Ovo je bazirano na manasu. Ovo je bazirano na nižem umu, na ovom našem tu, koji nas na sve moguće načine pokušava zadržati unutar naše zone ugode ili komfora ili poznatog ako hoćete. Ali ako budem slijedio svoju strast, dobit ću novi set izazova i mogućnosti. Da, i jedno i drugo je dobro. Mislim, dobiti mogućnosti je odlično, šta nije. Dobiti nove izazove je isto zanimljivo, izazovno, ako ih definiraš na pozitivan način. Ako kažeš ja ne želim izazove, i kad dođe izazov, pojavit će se tjeskoba. Kad kažeš izazovi su ono što me pokreće i što mi pomaže da ekspandiram, i to je način na koji će otkriti više od samog sebe, kad se pojavi izazov, bit ćeš sretan. I to vam je sve. Samo je pitanje kako definiraš stvar. Je li izazov dobra stvar ili izazov loša stvar? Zašto bi htio nemati izazov? Šta dobivaš iz toga što nemaš izazov? Šta je najgore što će se dogoditi ako se suočiš sa izazovom? I kad to onako hladno razmotrite, zanemarite ova bavuljanja od manasa, pri čemu će vam opet meditacija jako pomoći. Da se malo distancirate. Pazite, nije problem u tome što će vam manas servirati užase. Problem je u tome što ćete vi u njih povjerovat, odnosno što će vaša ahamkara na tu ideju zalijepiti naljepnicu ja, i onda ćete vi misliti, vi ćete se početi identificirati s tim mislima. Ja mislim da su izazovi loša stvar. Ne, manas misli da su izazovi loša stvar. To nema nikakve veze s tobom, tvoje pravo biće je nešto sasvim drugo, je promatrač svih tvojih stanja. I opet, možemo se vratiti na Bhagavad Gita. Znači, vaša osjetila, konji, u ovoj metafori, će primijetiti nešto iz okoline. Dolazi neki novi izazov. I onda će manas, ove uzde, prenijeti tu informaciju dalje. Ako budi, koje što u ovom slučaju kočijaš, ne drži čvrsto uzde, manas će svakakve horore prikazat i ti ćeš u to povjerovat. Ali tvoje pravo biće je zapravo ovaj lik izad, ovaj koji tu drži luk. Znači, on je promatrač i korisnik na kraju krajeva usluga i manasa i budija i osjetila i samog tijela koji je ovdje simboliziran sa kočijom.
Prema tome, nemojte se identificirati sa svojim mislima. To je jako teško ako ne meditiraš. Meditacija je vježba koja ti, tijekom koje ti promatraš svoje misli, svoje emocije, tvoje tjelesne senzacije, da bi se prestao s njima identificirati. I ako si uvježban, onda kad se pojavi ideja manasa, ja nisam dovoljno dobar, strah me izazova, upadaš u mašinu, nemaš život, da je to lako, svak bi to radio i da, budi će to prepoznat ko besmislicu, koja mu ne služi ni na koji koristan način i bit će u stanju to odbiti. Ali ako se, ako ostanete identificirani s time i povjerujete da je to upravo ono što se sad događa, vi gubite kontrolu i stvar je užasna, upadam u mašinu, onda će to izazvati vibraciju, recimo tjeskobe, koja će privlačiti dodatne okolnosti tjeskobe koje će vam dati za pravo. Pazite, uvijek ste u pravu. Šta god da mislite, uvijek ste u pravu u svojoj glavi. Ali dopustite budiju, ne manasu, da procijeni koja misao je korisna i koja vas sputava, koja ne. I evo još za kraj, unutar ove kategorije, strah me da bih lakše mogla otkriti svoju svrhu i živjeti ispunjen život. To vam je oblik straha od uspjeha. I ako kažete, strah me da bih mogla otkriti svoju svrhu, postoji razumna šansa će mana sreći, stvarno šta ako otkrijem svoju svrhu? Šta ako budem živio ispunjen život? Više neće biti izazova, postat će mi dosadno. Više nestaće drame. To više nije to. Nestaće moj slatki čemer. Ali budi kaže, čekaj malo, pa to je super. Pazite koju funkcionalnu cijelinu mozga koristite. A Hamkara će i na jednu i na drugu ideju zalijepiti ja. I ako kažete, to nema nikakvog smisla, Hamkara će napraviti efekt da vi kažete, pa čekaj, ja mislim da to nema nikakvog smisla. Ali ako pustite budi da divlja, ako ne držite čvrsto uzde manasa, ako pustite manas, pa onda divlja, manas će vas vući na sve moguće strane. Okay. I još nam samo ostaje jedna kratka kategorija koja se zove usporivači. Evo još ćemo samo to odraditi i onda ćemo dati jednu završnu cjelinu, malo ćemo sažeti sve ovo skupa i spremni ste za novi život koji će biti prepun obilja. Dakle, zadnja kategorija, kategorija usporivača, kaže vam na primjer ovako, to su vam sljedeći. Mora biti teško. No pain, no gain. Bez muke nema nauke. Ako nije teško, nije vrijedno. Ako nije skupo, nije vrijedno. Je li to stvarno točno? Da li stvarno to što vi s lakoćom slijedite svoju strast, automatski znači da vi u tome nećete biti uspješni? Upravo je suprotno. Upravo je suprotno. Ponekad, pazite ovo, ponekad ćete se morati prilagoditi tuđim negativnim uvjerenjima. Ovo je jedan dosta popularan, ako nije skupo, onda nije vrijedno. Mi smo imali tu situaciju, kad smo počeli raditi manifestiranje obilja, radili smo predavanja u ovom yoga studiju, i bila je ideja da su predavanja besplatna, a vi na izlazu ostavite donaciju koliko vam je vrijedilo. I to je rezultiralo time da brdo ljudi nije uopće došlo. I trebalo nam je malo da to uočimo, da nekako broj ljudi koji dolazi stagnira, došli smo do 15-20 i nikako da ide preko toga. I onda smo ljude koji su nam kao rekli je doću, pitali ono ok, zašto nisi došao i nekoliko njih je prokomentiralo, pa znaš ono kao to malo da nema ulaznice mi je malo bez veze jer onda ja ne znam šta ću na kraju. Čuo sam čak i komentare od ljudi s kojima nisam toliko dobre, pa onda je to trebalo proći dvije ruke, jer neće biti dovoljno iskreni prema voditelju, naravno, koji su rekli, ono, gle, ali šta ti, koji je tvoj interes tu, šta ti tu meni onda prodaješ, je li to onda neka sekta? Ljudi automatski krenu projicirati neke svoje negativna uvjerenja na tu situaciju. Znači, načelno, kaže budi, pa to je super što je besplatno, jer na taj način nisi nikoga, ajmo reći, zakinio. Kao, ljudi su donirali onoliko koliko im je to vrijedilo i to je na neki način najpošteniji mogući format. Ali on nije uobičajen. On nije uobičajen. Zato vas
Pozivam da suprotno uvriježenom stajalištu, kako spiritualna učenja ili šta god već da radite, bi trebala biti besplatna, kako bi sve bio puno bolje bez novca, da ponekad poštujete tuđe definicije uvjerenja i onda umjesto da pustite ljude da se sami smisle koliko mi ovo vrijedilo, jel malo ako ostavim 20 kuna, jel puno ako ostavim 100, šta će misliti o meni ovaj, onaj, šta ako ostavim više od svih drugih, hoću li drugima napraviti nelagod. Jednostavno, kažeš, ljudi, ulaz je 40 kuna, 6 eura je to nekih cirka, i onda svi ostave taj iznos i svi su s time na miru. Tako da, ponekad možete upotrijebiti tuđa negativna uvjerenja u najboljoj namjeri, ovo je jako važno. Znači, ne s ciljem da izmanipuliraš, da prevariš, ne iz pohlepe, nego zašto je to tako svima najjednostavnije? Lijepo kažeš, gle, upad je 40 kuna ili 10 eura ili što, koliko već da je, i onda si, onda su svi na miru. I još jedan usporivač. Lakše je biti sretan nego nesretan. Samim time to onda nije nešto vrijedno truda, samim time onda, ma ne, lako li je tako. Biće mi dosadno, uljenit ću se, neću imati motivacije, meni treba malo stresa u životu. Nije lakše biti sretan nego nesretan. Ugodnije je biti sretan nego nesretan. Konstruktivnije je, inspirativnije je, naopćuje korist, ali morat ćete, s vremenom ćete to vidjeti, ako još niste počeli, znate, odnosno naučiti savladati blagu nelagodu koja se pojavi svaki put kad uočite da vas nešto koči. Svaki put kad izlazite iz svoje zone poznatog ugode i komfora, svaki put kad prihvaćate novi izazov, pojavit će se neka lagana tjeskobica i onda je prepoznaš, ovo je trik, to je trik, prepoznaš je i zapitaš se šta je najgore što se može dogoditi ako ja to svejedno napravim. Ili što ja to vjerujem da mi čini da ova stvar koja je meni načelno zanimljiva izgleda van, koje je to negativno uvjerenje koje projicira kao tjeskobu. Ne morate biti dosta oprezni, zato što tjeskoba i uzbuđenje su dosta slični. Na istom mjestu su u tijelu, slična je senzacija. Tako da, pažljivo promotrite je li to stvarno uzbuđenje, je li to tjeskoba. Ako je to tjeskoba, ona će vam manifestirati okolnosti koje ne želite. Sad mislim da ćemo doći na to, ja vam tu jedno uvjerenje koje je vrlo srodno s ovim. Tako da, biti sretan nije lakše. Tjerat će vas da više radite, to će biti užitak, to će biti zadovoljstvo, to će vas ispuniti, sve ove pozitivne aspekte koje mi to, ali najlakše je ostati sjediti u fotelji i samo sažaljevat se. To je najlakše, zato što ne traži od tebe nikakvu akciju. Također, jedno popularno uvjerenje, to je cijela zapadna civilizacija ima to uvjerenje, neki to zovu Phoenix efekt. To je da se mora sve uništiti da bi se stvorilo nešto novo. Sve staro treba satrati. Ovo često čujem. Da, ja bih slijedio svoju strast, ali gle, ja već imam neki svoj život, neki svoj posao, neku svoju obitelj, neke svoje prijatelje i s tim sam relativno zadovoljan. Moglo bi se na tome poraditi, moglo bi to sve skupa biti bolje, pogotovo recimo ovaj profesionalni dio, želim imati i više obilja i više sinkronizacije, sve je to okej. Okay. Ali nisam spreman za to, zato što to znači graditi novo i sad ide ovo neizgovoreno, a da bi se stvorilo nešto novo, sve staro treba nestati, zatrti itd. I to ćete često primijetiti indirektno, znači ovo uvjerenje malo ljudi osvijesti. Ali prepoznate ga po tome da počnu slijediti svoju strast tek kad dobiju otkaz na poslu kojeg mrze. Možda su godinama na poslu kojeg mrze. Ali tek kad se to tamo raspadne, oni krenu slijediti svoju strast, jer onda im se kao otvorio prostor. Prostor ti je bio otvoren cijelo vrijeme. Mogao si napraviti tu tranziciju nježnije, nisi, pa je onda kreacija davala sve jasnije i jasnije poruke i na kraju rekla, ok, sad je dosta, s ovim je dosta, aj Bog, počni raditi nešto drugo, jer ovo nisi ti. Zatim nema potrebe, može i tako, znamo nije baš tako ugodno. Puno je bolje zalaufat to polako. Znači, kreneš to raditi vikendom, pa kreneš to raditi vikendom i dva dana u tjednu, pa onda polako vidiš kamo te to vodi, pa onda organiziraš infrastrukturu, logistiku, pa onda vidiš. Hoćeš li preći na pola radnog vremena, hoćeš li ostati na poslu i ovo raditi kao hobi, to i to za neko vrijeme može biti u redu, sinhroniciteti će vas sasvim jasno upozoriti kad je tome kraj.
nemate nikakvih problema i ne trebate poravnati ono staro bagerom da bi se na to mjesto sagradilo nešto novo. To može biti puno nježnije. Onda imate uvjerenje kakav mi to svijet ostavljamo djeci. Ovo je najnekorisnije uvjerenje od svih, zato što prebacuje odgovornost u budućnost. Kad kažete kakav mi to svijet ostavljamo djeci, sve što će se s time postići je da ćete sve svoje planove odgoditi za još 10 godina, jer vaša djeca još 10 godina neće odrasti. Ne, ne radite vi bolji svijet za djecu, vi radite bolji svijet za sebe. I kad vi napravite bolji svijet za sebe i kad dovoljno ljudi napravi bolji svijet za sebe, onda će i naša djeca u tome uživati, jer na kraju krajeva vaša djeca ne uživaju u tome što vi niste dobre volje, što ste musavi, živčani, nervozni, jamačno ne uživaju u tome. Prema tome, najbolji svijet ćeš ostaviti svojoj djeci ako ti sad kreneš slijediti svoju strast. Još jedan tipičan usporivač. Ljudima ne možeš vjerovati. Ima i svoje podverzije. Nitko ti ništa neće dati, sve moraš sam uzeti. Ljudi su sebični, samoživi, egoistični, niko ti neće pomoći. Svako misli samo na sebe. Dobre ljude svi iskorištavaju. Ali jednako tako, treba biti oprezan. Oprezan nikad dosta. Nikad ne možeš biti siguran. Ili ona legendarna titovska, živimo kao da će 100 godina biti mira, pripremamo se kao da će sutra biti rat. Kako? To su dvije oprečne vibracije. Ne možeš se istovremeno živjeti u miru i pripremati se za rat. Jer kad se pripremaš za rat, nisi u miru. A kad si u miru, ne pada ti na pamet pripremati se za rat. Ista stvar, opreza nikad dosta. Šta to znači? To je samo izgovor da se ne pokreneš. Treba biti oprezan. Ali oprezan na čemu? Ako doista vjeruješ, nulto uvjerenje, da sve što dolazi u tvoj život je orkestracija, sinhronicitet, ponekad pozitivan, ponekad negativan, nema potrebe za oprezom. Obilje će ti dolaziti uvijek dok slijediš svoju strast, čak i kad su po putu negativni sinhroniciteti. Ego će te pokušati uvjeriti da su neke preprekice na putu, neki izazovi, da su smak svijeta. Ali gle, samo poručite svom egu, gle, nećeš umrijeti. To što se sad dogodilo možda je nezgodno, možda je nezgrapno, možda nije najsretnije na svijetu, ali nećeš umrijeti. I ako vjeruješ da ljudima ne možeš vjerovati, onda ih nećeš ni angažirati, nećeš koristiti usluge drugih ljudi tamo gdje leže njihove strasti, što je opet totalna šteta. Nisu ljudi zli, ljudi su možda pohlepni, možda siromašni, ali oni uvijek postupaju iz svojih definicija i uvjerenja. Postoje ljudi kojima se ne može vjerovati, postoje ljudi kojima se može vjerovati. Radiš sa onima kojima se može vjerovati, ne radiš sa onima kojima se ne može vjerovati. Ponekad će te neko, ajmo reći, prevariti, odnosno imat ćeš osjećaj kao da se to osobi može vjerovati, pa će te prevariti. E, dobro, i šta onda? Sad si malo pametniji. Obilje ti i dalje dolazi, obilje ti stalno dolazi, opet, ne nužno u novcu, dolazi ti u porukama, informacijama, sinhronicitetima, kreativnosti, inspiraciji. Ako odlučiš ostati u visokoj vibraciji, temeljem četvrtog koraka formule koji kaže što god da se manifestira, pridjeli tome pozitivan predznak i izvući ćeš iz toga pozitivno iskustvo, odnosno nešto ćeš naučiti. Sve se svede na 4 jednostavna koraka formule. Ljudima, nekim ljudima se ne može vjerovati, nekima se može. Ajmo istražiti. Meni treba netko da mi vodi knjigovodstvo. Ova mi osoba kao knjigovođa izgleda pouzdana. Možda će se pokazati da je, možda će se pokazati da nije. Neću saznat nikad dok se ne pokrenem. I da, ona će za svoje usluge tražiti novac i nije prosvjetljena toliko da će ti donirati svoje vrijeme za dobru uslugu, da bi ti mogao slijediti svoju strast. Da, neće, ali neće ni tvoji korisnici to očekivati. Uzmeš od svojih korisnika, primiš obilje i onda ga ne zadržavaš, daš ga u ovom slučaju svoje knjigovotkinji. Iako to što ona misli samo na sebe i što si ti samo jedan od klijenata, nema nikakve veze. Super bi bilo naći knjigovotkinju koja slijedi svoju strast i s vremenom će vam se to dogoditi, ne nužno prvi dan. Sve je ok, sve je to dio puta, sve je to proces učenja. Ja nikome ne ostajem dužan, ovo je isto jedno zanimljivo uvjerenje. Ja nikome ne ostajem dužan pa neću ništa primiti. Znači, ja imam neku uslugu, proizvod koji radim, ali
Samo ja nikom ne, ja ne, ne želim da mi neko nešto pokloni, ja ne želim da mi neko nešto plati, jer ako mi sad to neko nešto plati, onda moram smisliti kako ću se odužiti. Ne. Na koji vam način ovo uvjerenje služi na pozitivnom smislu, na pozitivan način? Nikako. I evo ostane još samo jedno i onda ćemo napraviti pauzu i onda imamo jednu završnu riječ, nazovimo to tako. Samo da ovo malo zaokružimo i spremni ste za novi život, potpuno oslobođeni svojih negativnih uvjerenja do sadašnjih. A to je koncept, ovo je jedan vrlo zanimljiv koncept koji mnogima promakne, koncept pozitivnog stresa. To vam je kad zamijenite tjeskobu za uzbuđenje. Evo jedan anketni odgovor, onda ću vam ispričati jednu priču koja je povezana s time. Kaže jedan odgovor, ja sam naučila funkcionirati kad imam najviše obaveza, pod stresom i kad imam premalo vremena. Onda sve rješavam, kad imam vremena sve obaveze odgađam, kao imam vremena kasnije ću ili tako dalje. Ovo će vas zeznut, zato što ako definiraš tjeskobu i stres kao nešto pozitivno, kao nešto što me diže, što me motivira, što mi treba, onda će tjeskoba postati tvoja dominantna vibracija i manifestirat ćeš okolnosti koje su konzistentne sa tjeskobom. Evo jedna živa priča. Kaže gospođa ovako, ona ima nekakav biznis, vezano je za nekakvo obrazovanje, lijevo, da se nekakav digitalni proizvod, nekakav informacijski sustav koji pomaže kod obrazovanja. I on je namijenjen institucijama. Znači nije baš da će ga kupiti jedna osoba, to je više za škole, za fakultete, za, čak i za cijele države koje onda mogu nekako centralizirati neke dijelove obrazovanja i to. I kaže, međutim, stalno smo na ovoliko. Stalno smo na ovoliko od uspjeha. Mi taman napravimo pregovore, pa odu na neki sajam, pa nađu nekog klijenta, pa onda odu u tu državu to prezentirati, pa se ovi oduševe, pa onda potpišu neki predugovor, pa onda krene neka testna faza i onda svaki put kad budemo na ovoliko od rješenja nešto pođe po zlu. Promijeni se ravnatelj, promijeni se ministar, od jedan put nema para, stalo je nekako na rubu. I sad pitam, dobro, ok, je li to vaša najveća strast? Je. Je li imate podršku od okoline? Da, ona to s mužem radi, tako da zapravo to im je obojicima nije to strast. Sad, zašto se manifestiraju negativne okolnosti dok ti slijediš? Je li ima neki drugi način na koji to možete raditi? Je li možda treba nešto doraditi na tom proizvodu? Koje su primjedbe klijenata? Ne, klijenti su oduševljeni, sve u redu. I sad, ja ne vidim baš zašto bi se stalno manifestirale negativne okolnosti, dok u jednom trenutku ja pitam jeste li pod stresom. A nije ona pod stresom. Dobro, možda malo onaj pozitivan stres. Aha, šta je to pozitivan stres? Pa znate ono malo tjeskobe, ja vam najbolje funkcioniram kad imam to malo obaveza, tjeskobe, manjka vremena i to. Eto vidite, znači to je to. Znači, vi ste tjeskobu definirali kao nešto pozitivno. Ja želim imat pozitivan stres, što je zapravo tjeskoba. Nema pozitivnog stresa. Znači, ja sam tjeskobu, vi ste tjeskobu definirali kao nešto pozitivno i zbog toga ste mahom u vibraciji tjeskobe. I onda vam kreacija daje sve okolnosti koje vas podržavaju u tome da budete u tjeskobi. Jedan od dobrih načina da stalno budeš u tjeskobi je da ti je postala stalno na ovoliko od uspjeha. Taman kad trebaš potpisati velikog klijenta, nešto potpuno neočekivano ode po zlu. Kreacija podrazumijeva da ti želiš tjeskobu jer si je definirao na pozitivan način. I onda kažeš, ok, ja više ne želim pozitivan stres, ja ne želim tjeskobu, ja želim imati obilje. I onda si puno smireniji i već na sljedećoj prezentaciji ne postupaš iz vibracije tjeskobe, ajmo, bi vam bilo super, ali ovo nam treba, znate, ali moramo požuriti s tim, biste li nam platili avans? Nego dođeš potpuno opušten, kažeš, gledajte ljudi, mi to imamo i ovo je super. I ti vjeruješ u taj proizvod i to se vidi. I ti sa strašću ga prezentiraš i to se vidi. I onda to bude neodoljivo. I onda vam ljudi to kupe. Svaćete? Ali ako definirate tjeskobu kao nešto pozitivno, pozitivan stres, u navodnike, zato što ja najbolje radim kad sam pod stresom, bit ćeš stalno pod stresom iz
okolnosti koje su potpuno na izgled, nemaju nikakve veze s mozgom, nema nikakve logike da to bude tu. Svemir će vam dati za pravo i dat će vam sve okolnosti koje će vas podržati u vibraciji za koju vi kažete da vam je preferirana. To vrijedi i za pozitivne i za negativne. Ako kažete moja preferirana vibracija je veselje i obilje i nemam problema primiti, protočan sam, sve što primim ću reinvestirati, dati dalje, platiti račune, naravno, i struju, i internet, i hranu, sve mi to treba. Da bih ja mogao svoju strast gurat, prezentirat, davat ljudima, onda će vas svemir podržati u tome. I imat ćete sve više i više okolnosti za obilje. Ok, pauza i onda imamo završnu riječ i gotovi smo. Prošli smo more uvjerenja, vjerojatno se sad već malo i vrti u glavi od njih, ali naravno nije ideja da vi sastavljate sami sebi katalog mogućih negativnih uvjerenja, nego da gledate u svjetlo spirita i kažete šta je moje najveće veselje, šta me uzbuđuje, šta me zanima. Znam da to šta me zanima, uzbuđuje i veseli je istovremeno moja svrha, smisao, moj spiritualni put i ja ga moram slijediti. Inače uvijek netko pati, znači ja ga moram slijediti na dobrobit i sebe i svih ostalih. I ako se lovite da ne možete, da nevoljko poduzimate prvi korak koji već znate koji bi trebao biti, onda se zapitate šta ja dobivam iz toga, šta je najgore što se može dogoditi ako ja to svejedno napravim, kako bi mi uvjerenje u tome moglo kočiti. Dopustite da vam odgovor dođe, jer ego će to pokušati blokirati. Ego će to pokušati blokirati, pokušat će vas uvjeriti da šta god da vi mislite je 100% istina. Trik je razdvojiti brbljanje uma, manas, od intelekta koji će prepoznat to uvjerenje kao nebitno i nevažno i nekorisno na bilo koji način. I samo onda ga poduzeti akciju koju ste htjeli poduzeti. Neovisno o tome što je možda ta nelagoda još uvijek ostala. Nelagoda se može i potpuno riješiti, ponekad će se i to desiti, često će se to desiti. Kad otkrijete uvjerenje koje vas je kočilo, a koje na intelektualnom nivou nema nikakvog smisla, besmisleno je, neracionalno je, ne služite, i ako ga uspješ otpustiti skroz, nelagoda će nestati. Ali ako ne nestane skroz, to je isto u redu. To je isto u redu. Samo poduzmi prvi korak i sve ostalo će se riješiti po putu. Tako da mi smo imali more sad ovdje različitih uvjerenja, ali zapravo sve vam se svodi na nekoliko osnovnih. Prvi je naš najveći strah. Sad vi kažete, koji je naš najveći strah? Vi možda mislite da nakon kraćeg razmišljanja ćete vjerojatno zaključiti da je naš najveći strah u tome što smo jadni, nemoćni, odvojeni od kreacije, prepušteni sami sebi, izolirani i svi drugi su jednako tako, pa smo onda svi pohlepni i borimo se za resurse koji su oskudni i tako dalje. Zapravo to nije naš najveći strah. Naš najveći strah je da smo mi moćni. Da uvijek imamo izbora, da nismo žrtva okolnosti, da nemamo izgovore. Sve to riješiš tako što preuzmeš odgovornost. Šta je odgovornost? Odgovornost je sposobnost odgovora. Znači, šta god da mi se u životu dogodi, ja ću s time znati izaći na kraj, ja ću moći odgovoriti. Dok ne preuzmeš odgovornost, dok si žrtva svog manasa, nemaš odgovor, imaš reakciju. Neko vas naljuti i vi se osvećujete ili vi mu vraćate natrag. Netko vas rastuži i vi ste u tuzi i postupate iz tuge, odnosno ne postupate iz tuge. Neko vam da zadatak koji vam se čini prevelik i vi padnete u sram i krivnju i sram i krivnja, jer kao ja to ne mogu, sram i krivnja će doista napraviti da vas ocijeku od inspiracije i kreativnosti i onda stvarno to nećete moći. Vraćate, sve šta vjeruješ postaje istina. Nije vidjet ću kad povjerujem. Pardon, povjerovat ću kad vidim, nego vidjet ću kad povjerujem. Prvo moraš povjerovat. Onda se to manifestira. Jel možeš skočiti 3 metra u zrak? Ako vjeruješ da ne možeš, ne možeš. Ako se zapitaš kako bi to bilo moguće, onda možeš.
Također, jednom kada preuzmemo odgovornost i kad više ne bude krivaca za naše nezadovoljstvo i nemoć, kad shvatimo da smo moćni kreirati svoje iskustvo života. Indirektno ćete kreirati okolnosti, ali okolnosti nisu važne. Okolnosti su samo ogledalo. Ako ste vi nesretni, nezadovoljni, sramu i krivni, trik je da se prvo nasmiješ. Onda će to sve skupa se iščistiti. Prvo se nasmiješ i kreneš slijediti svoju strast. Gledaj u svjetlo spirita, pusti manas, um koji će ti dati 5000 glupih razloga, koji će samo izracionalizirati tvoje strahove, samo će ponavljati jedno te isto što već znaš i držat će te u toj vibraciji jada i nemoći i ti ćeš se sklupčati negdje na kauču, pokriti se dekicom i nećeš napraviti ništa. Umjesto toga napravi prvi korak u smjeru svog veselja, jer neće ti biti dosadno jednom kad riješiš svoje izazove sa obiljem. Dapače, dobit ćeš resurse da to svoje obilje radiš još više, još bolje, još kvalitetnije i još efikasnije. Znači, naš prvi problem s time je strah da smo moćni i samim time da više nemamo izgovore, nego da moramo preuzeti odgovornost. Ali pazite ovo, odgovornost nema veze sa sramom i krivnjom. Hrpa ljudi definira odgovornost kao ako nešto, ja sad ja preuzeo sam odgovornost, što znači da ako nešto krene po zlu, da sam ja kriv. To nema veze s time. Samo sa tvojom sposobnošću da odgovoriš. Jesi li pokušao sve? Jesi napravio najbolje što si mogao? Ako jesi, kako iko, uključujući i tebe, ima pravo od tebe traži da napraviš bolje od najboljeg što možeš? Drugi put će biti bolja. Ovaj put je ispalo tako kako je. I ta situacija je edukativnog karaktera. Drugi naš strah veliki, zašto ne želimo obilje, da ćemo izgubiti kontrolu nad životom. I to je donekle točno. Sinkroniziteti su ono, ne gure vas uvijek u smjeru kojem vi želite. Ponekad vam donose situacije koje ćete na prvi pogled percipirati kao nelagodne. I da, moraš biti spreman podnijeti blagu nelagodu. Jer ćeš ući u zonu nepoznatog. Izaći ćeš iz svoje zone ugode i svoje zone komfora. I onda će to ego predstaviti kao veliki rizik. A ti ćeš se brinuti oko toga šta će drugi na to reći. Niko ništa neće na to reći. Ti izađeš ispred 10 ljudi i sad nešto im pričaš i oni to onako gledaju i ti se misliš, najme majko, jel mi majica čista? Jel on njima jasno? A šta ako me budu mrzili? A šta ako ovo? A šta ako ono? Ali te gledaju i misle se ono, kad će ručak? Niko ne misli na vas. Koliko ste vi vremena danas ili jučer proveli misleći na druge? Vjerojatno vrlo, vrlo malo. Dalje ono što će se ego pobuniti je, ega je strah da će se pokazati da nisi bio u pravu. Nije važno ko je u pravu. Svi su u pravu u svojoj glavi. Bazirano na svojim aktualnim definicijama uvjerenjima. Promijeniš svoje definicije uvjerenja i onda se promijeni tvoja percepcija te situacije. Promijeni se tvoja interpretacija, promijeni se tvoje iskustvo i pa šta ako nisi bio u pravu? Pa šta ako nisi dovoljno dobar? Nisi dovoljno dobar za što? Za prvi korak? Jesi. Za 53. korak? Nisi. I to je ok, dok dođeš do 53. koraka bit ćeš dovoljno dobar. Ili ćeš nešto naučiti situaciju u kojoj nisi bio dovoljno dobar. To je isto u redu. Također tu postoji uvjerenje, jedno od bazičnih, nisam vrijedan. Za početak nisam vrijedan postojanja. Kreacija je na meni napravila grešku. Ja ne zaslužujem život, ja ne zaslužujem obilje, ja ne zaslužujem sreću, ljubav i šta već hoćete. Samo se nemojte svađati sa kreacijom. Kreacija smatra da ste vi esencijalni, inače tu ne biste bili. I ako kažete ja sam bezvrijedan, a kreacija je odlučila vas staviti tu, ili vi na nekoj razini spiritualnoj ste se odlučili inkarnirati ovdje iz nekih razloga koji su vam sad vam nisu očiti, ali čim se vratite u spiritualni svijet, bit će vam očiti. Ako je kreacija vas napravila, a vi ste veliko neuništivo biće vječno i samim time i kreacija je, kako može nešto beskonačno biti bezvrijedno? Što se odnosi na vas? Da se odnosi na vašeg kreatora, kreaciju. Dakle, ajde samo izađi iz svog uma, izađi iz svog ega. Na koji način te ta ideja, ja nisam vrijedan, ja ne zaslužujem, ja nisam dovoljno, na koji te način služi? Tu ti kažeš, ni na koji način.
Služi. Služi zato što te inkapacitira, odnosno ograničava te da napraviš prvi korak i imaš osjećaj da se štitiš od razočarenja, ali ništa nije dalje od istine. Ništa nije dalje od istine, zato što jedini način da postigneš neuspjeh u životu je da ne budeš ono što jesi. Da ne istražiš više od onoga što već jesi. Da ne iskoristiš sve mogućnosti koje se tu nude. Znači, to vam je ko da dođete, zamislite da dođete u neku svemirsku spiritualnu slastičarnicu. I možete jesti koliko hoćete, neće vam biti slabo, niti ćete se nadebljati i unutra nema nikog, a ono kolača svih vrsta. Da li biste krenuli jednog po jednog isprobavat ili biste stali sa strane i rekli ono, joj, znaš šta, najbolje ne probat ništa da negdje ne pogriješim. Kako možeš pogriješiti? I onda još usput, umjesto da se ubaciš glavu u sve te delikatese, ti izvadiš neki ono kelj koji si donio iz kuće, onako hladan, i jedeš ga sa strane. Zašto? Tek kad kreneš istraživat, znat ćeš šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa, šta ti leži, šta ti ne leži, i onda ćeš u jednom trenutku shvatiti da postoji drugi kat. Te famozne slastičarnice. Kreni istraživat. Neke stvari ti se neće svidjeti. Neke hoće. To je sve. Ne znaš dok ne kreneš. I ne znaš gdje te put vodi. Možeš odlučiti da je to dobra stvar i imati prema tome uzbuđenje. Možeš i odlučiti, ali to je stvar odluke, da je to loša stvar temeljem svojih uvjerenja i onda će ti to proizvoditi tjeskobu. Također, nisam vrijedan ljubavi, nisam voljen. Ako se osjećaš da nisi voljen, to znači da ne daješ dovoljno ljubavi. U obliku svojih talenata, kreativnosti, inspiracije, svega onog zbog čega si već došao tu. I evo, krunski, moram točno znati koja je moja strast, koji je moj put, koji je moj cilj. Ne moraš. Ne znam, smo li ovo rekli dovoljno puta, ako nismo, evo još jednom. Moraš znati koji je prvi korak, koji uopće ne mora biti spektakularan. Samo napraviš prvi korak na koji si već inspiriran. Zašto ga do sad nisi prepoznao i poduzeo? Možda sad mislite, ono, ne, ali ja ne znam koji je moj prvi korak. Zato što vjeruješ da to neće raditi, da to nije dobro, da si ti žrtva, da zapravo ne želiš obilje, da će te to odvesti u neželjenom smjeru, da će te se ljudi zamjeriti, da ne zaslužuješ, da ne pripadaš. To je ego trip. To je samo manas tu nešto luduje, ali zapravo kad pogledate to iskreno, to je nezahvalno, egoistično i ne služi nikome, prvenstveno vama. Naićete i na paradokse, neke smo spominjali. Kažu ljudi, moram naučiti vjerovat ljudima, situacijama, životu, sinhronicitetima, kreaciji. Ali ti već vjeruješ da ne vjeruješ. Znači, kad kažeš moram naučiti vjerovat ljudima, to znači ja imam uvjerenje da ljudima ne treba vjerovati. Ja imam potpuno uvjerenje da ljudima ne treba vjerovati. Na koji te način to uvjerenje služi? Znači, ti već vjeruješ 100% u to da ljudima ne treba vjerovati. Ne moraš ti naučiti vjerovat. Ti itekako znaš kako se vjeruje, samo moraš promijeniti fokus u što. Do sad si vjerovao da se ljudima ne može vjerovati, da se kreaciji ne može vjerovati, da se sinhronicitetima ne može vjerovati, da će te život odvesti na krivi put, da će ti se život raspast, da obilje nije za tebe. Kad promijeniš to uvjerenje, imat ćeš potpuno drugo iskustvo, percepciju, interpretaciju realnosti, samim time ne moraš ti naučiti vjerovati. Ti već znaš vjerovati, samo moraš vidjeti gdje ćeš zapravo usmjeriti svoju vjeru. I usmjeri u nešto što ti služi, u nešto što je pozitivno. Zašto bi vjerovao u nešto što ti ne koristi, pogotovo sad kad si svjestan da ti to ne koristi i da možeš to promijeniti i da je to samo uvjerenje. Samo promijeniš ili, usprkos nelagodi, napraviš prvi korak u smjeru svoje strasti i onda će se to s vremenom počistiti. Kažu ljudi, nemam samopouzdanja. Kako znaš? Znači, jesi li potpuno siguran da nemaš samopouzdanja? Znači,
siguran si, samopouzdan si u to da nisi samopouzdan. Znači, ti imaš samopouzdanja, samo je ono opet usmjereno u krivom smjeru. Usmjereno je u smjeru tvoje nemoći i tvoje nesposobnosti, umjesto u smjeru tvoje mogućnosti da doprineseš boljitku drugih ljudi. Pusti sad, hoće li to tebi dizat spomenike? Neće. Dakle, samo ti si već si samopouzdan da ne vrijediš. A sad samo to zamijeni. Proces je isti. Mehanizam je isti. Samo je sadržaj drugačiji. Ili recimo osjetit ćete da nemate kontrolu nad životom, ali ti kontroliraš svoje iskustvo života. Znači, ti kontroliraš svoj osjećaj nemanja kontrole nad životom. Kroz svoj sustav negativnih definicija uvjerenja. To je, nije li to divno? Sve se svede na veliko trojstvo. Nisam vrijedan, ne zaslužujem i nisam voljen. Nisam vrijedan, nisam sposoban, niš koristi sam, nisam vrijedan ljubavi, nisam vrijedan obilja. Ako uzmem nešto od drugih, onda će drugi imat manje. To su sve samo izgovori. Šta god da ti fali, ne daješ dovoljno. Ako ti fali obilja u životu, kreni ga davat. Kreni od onih stvari koje imaš već u obilju. Imaš inspiracije, imaš kreativnosti, kad slijediš svoju strast, najbolje što možeš s punim poštenjem, dokle gotovo možeš bez očekivanja. Već to ćete staviti u kontakt sa inspiracijom i samopoznanjem koji su besplatni i kreativnošću. I onda to zamijeni za alate. Onda će ti ti alati napraviti proizvod. Onda taj proizvod podijeliš besplatno, promotivno. Ili ga prodaš za manje ili više para. Mislim, sve će se to posložiti po putu kad kreneš. Kad kreneš, kad budeš imao strast i veselje, kad budeš postupao i kreirao strast i veselje. I onda ćeš postati uspješan. Uspjeh znači voljeti sebe, voljeti ono što radiš, voljeti kako to radiš. I pazite, kad voliš sebe, onda znači da svijetu daješ najbolje od sebe, a ne ostatke od sebe. Sve se svede na to, dajte svijetu najbolje od sebe, a ne ostatke sebe. Ali dok ste blokirani svojim negativnim uvjerenjima, onda ne dajete ništa ili im dajete ono što niste, radeći, baveći se onim stvarima koje vas ne inspiriraju, koje vas ne zanimaju, koje samo mehanički odrađujete, pa onda to može bilo ko. Ali ako ste vi inspirirani, ako to dolazi iz duše, onda ste jedinstveni. I kao takvi ste i vrijedni na tržištu. Ako već hoćete to spustiti na tu razinu, ali nema veze. Primanje obilja jača i hrani našu sposobnost da pomognemo. Ne želite obilje ili novac zbog onoga što novac jest. Mislim, koga briga imat hrpicu papira. Želite novac zbog onoga zašto ga možete zamijeniti. I po putu će se desiti hrpa izazova. I dogodit će se nekakva neizvjesnost koju možete percipirati kao uzbuđenje, možete percipirati kao tjeskobu, samo ovisi o vašem sustavu definicije uvjerenja, ali prigrliš tu neizvjesnost s punom vjerom da sve što dolazi u tvoj život je tu sa svrhom, smislom i razlogom i tu je da te nečem nauči, da ti pomogne, da te ubrza, da ti osvijetli tvoja vlastita ograničenja koja te sputavaju i koja nikome ne služe i koja prvenstveno tebi, ali onda i drugima. I onda kad se uloviš u taj proces, polako čistiš samo ono što ti je život donio na tanjur. Znači, radiš korak po korak i navođen si prema svim drugim aspektima svog bića, linijom najmanjeg otpora, kroz organizacijski princip sinhroniciteta, kroz refleksiju realnosti kao ogledala koje će ti vraćati natrag sve ono što ili nisi ili moraš u sebi počistiti ili će te podržati u onome što u čemu si dobar, u čemu već jesi. Samo treba slijediti putokaze. Samim time to prigrliti neizvjesnost, uopće nije nikakva neizvjesnost. Izvjesno je da sve što dolazi u tvoj život dolazi sa svrhom, smislom i razlogom jer je sve orkestracija i da je sve u tvom najboljem interesu. Sad samo je pitanje kad ti se desi nešto što ti nisi predvidio. Onda će ego reći to je katastrofa, a ti kaži,
Kako zanimljivo, kako uzbudljivo. Zašto je ova situacija tu? Čemu me ona uči, kamo me ona usmjerava? Zašto se oko nje osjećam loše? Koje ja negativno uvjerenje imam oko toga? Šta je najgore što će se dogoditi ako ja to svejedno napravim? I onda to svejedno napraviš. Ako osvijestiš onako u dubini duše da uvjerenje koje te kočilo nema nikakvog smisla, ono je otpalo samo. Ali ako će se ono okružiti sa još par malih uvjerenčića koja sad nisi još adresirao, a nisu ti jasna gdje su, napravi onaj prvi korak usprkos neizvjesnosti i sve će sjest na svoje mjesto. Nećeš umrijeti. Dapače, živjet ćeš više i ispunjenije i potpunije nego ikada do sada. I na tom putu stojimo na raspolaganju. Čujemo se na satsanzima, javite kako vam je ovo se svidjelo, da li vam je ovo bilo korisno, koji su dijelovi bili jasni, koji su nejasni. Dođite sa svojim konkretnim pitanjima i razriješit ćemo ih. Svako dobro i namaste!